Moje ime je Tomas Kezile, a vi pratite podcast bez pauze. Dobro večer, a, dobro došli u još jednu epizodu podcasta bez pauze. A, današnji gost je Bruno Šimleša. Kaže da je sociolog nakon psihologinje, geodeta i arhitektice koje se manje više time ne bave. I imamo još jednog gosta koji, ne, ne, dobro, ima neke druge strasti, uh, jako se veselim u ovom razgovoru, uh, Bruno, dobrodošao u podcast, nalazimo se u prekrasnom okruženju Bonka, uh, tu su nam svi bitni ljudi, uh, sorry zvonko, imamo Jelenu, razmislit ćemo sljedeći put još o tebi, Ante je tu, Maja je tu, Bruno, dobrodošao. Bog, pozdrav, hvala ti na pozivu, evo baš stvarno se lijepo osjećam ovdje i jedno čekam da počnemo. Idemo raditi, ispričavam se na kašnjenju za one koji su na Instagramu i čekaju nas, sorry, imali smo stvari na koje nismo mogli utjecati. Vidit ćemo što će danas biti, hoće li biti suza ili veselja, jer Bruno, govorio o nekim novim emotivnim momentima muškaraca u svojim knjigama, uh, ali nada sve krasi ga jedna uh, fenomenalna osobina koju je izuzetno cijenim. To je jedan od najbitnijih razloga zašto si ovdje, a to je ta tvoja energičnost. Svi ovdje koji dolaze su energični. Uh, jesi od uvijek takav? Uh, pa uvijek sam imao Dakle, uvijek nisam, uvijek sam mislio da je dan prekratak. Ajmo ajmo to okay. tako reći. Dakle, uvijek sam htio, ali s druge strane, kad bi dan bio četrdeset osam sati mi bi tražili 50 ili bi tražili 64. tako da uh, nakon nekog vremena sam shvatio da je bolje pametno iskoristiti tih 24, četiri pa onda ne želiš toliko produčiti dan ali da uvijek sam imao energiju, ideju, želju viška prije nego manjka, od toga da nešto, ono, ne znam, neku avanturu ostvarim, do toga da nešto spoznam, do toga da neko dijelo ostvarim, tako da... Da, da, ne volim kaučizirat se u životu. Jel to ono dijete u tebi koje ne smije nikad nestati ili... One, neće ono, ne, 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 da ne smije. Ne, ono, ne. ono je tu i ne da ti mira, ali na onaj pozitivan način. To ne znači da ne uživam u trenucima kad imam apsolutni mir. Dakle, mm -hmm. da, ne znam, ja ću se uzverati na neku planinu, ali onda ću sat vremena ili dva sata Buljit. Samo biti. Ok. Samo disati, samo uživati. Ako je ikako moguće sam, to je fantastično. Uh, kada mogu birat, biram radne dane za popese negdje, jer tada doista ima najmanje ljudi i, i onda si sam sa velebitom ili gdje god već jesi i da, uživaš. Dakle, nije da moram biti ni fizički ni mentalno ono, aktivan u svakom trenutku, ali da, volim nove stvari, volim se izazivati, volim nisam da ne volim kad život postane onako moćvarast, kad, kad, se, kad postane ustajao. To mi se jako sviđa, te tvoje, ali doći ćemo do toga. Danas ćemo, te, ajmo reći, probati neke tri ciline obraditi. A, ne obećajem vam baš da će biti samo sat vremena, ali... <laughs> ali vidit ćemo, ne? Kamo idemo, idemo. gle gled njih sa selfićima. Prekrasni ste. A, Dakle, ovako, uh, ajmo krenuti prvo sa onom stvari koje uh, doći ćemo do knjige koja je fantastična i priznao sam ti, nisam došao do kraja, ima tu nekoliko bukmarka. <laughs> ima 500 stranica knjiga, tako da <laughs> opraštam ti u redu. Samo je Biblija duže od <laughs> Ali neka bude blizu te prodaje i super. Okay. Uh, Via Adriatica, sa svojom uh, suprugom... Majom si krenuo u taj izazov od rta kamenjak prema jugu. Uh, odradio si prvu polovicu, 515 kilometara. Uh, uh, koji su bili tvoji ono, izazovi? Jasno mi je da je bila dobra i humanitarna priča iz toga i to želim čuti i to ćemo naglasiti, ali kako si se dosjetio toga? Uh, pa vidio sam da je neko prehodao, Dakle, prvo, mi smo fizički aktivni. Dakle, i ja i Maja i ne znam. Mi smo za medeni mjesec išli na Aljasku. Mislim, ko ide na Aljasku za medeni mjesec, ali nama je to bilo logično jer smo htjeli biti vani, htjeli smo biti na otvorenom, htjeli smo vidjeti nešto novo. Ljeta smo znali, zadnja neka ljeta smo provodili, ne znam, u Norveškoj, isto većinom hodajući ili na Islandu. Fenomenalno putovanje Islandom. Ja, ja oglasim događa. <laughs> Tako da jesmo ljudi koji vole biti vani, mi ćemo radije otići na planinu nego na špicu a, i volim taj, obožavam biti u prirodi i obožavam da priroda nekako koketira sa mnom. Tako da je nekako bilo logično zamisliti neku takvu avanturu, dakle da doista ideš od Istre pa sve do prevlake preko manje-više svih planinskih vrhova. Vidio sam ne znam više u kojim novinama da je netko to prohodaju. i u četvrtom mjesecu mi je pala na pamet ideja da ako može ta neka osoba da mogu i ja. Nažalost, nismo mogli u komadu jer ne mogu odvojiti mjesec i pol dana života. Yes. Ali smo odvojili nekih 20-25 dana i to smo mislili da bi nam trebalo biti dovoljno da dođemo do knina, što se na kraju ispostavilo. Prvo je to bila moja avantura. Dakle, prvo sam trebao ja, ali kako je Maja počela nabavljati ruksake, dakle, trebaju lightweight ruksaci, drugačija obuća jer nosiš 20 kila na sebi, sve treba biti što je lakše moguće. Nekako se onda ona je rekla pa iću ja tri dana pet dana s tobom da se ti ne izgubiš ne kreneš prema italiji i sve to jer ja jesam malo smotan a, a, jer tad još nismo dakle mi dakle, jesmo dnevni hajkeri ali nikad nisam spojio pet dana u planini nije, mislim ono sa, u svakakvim uvjetima e, gledajući gps dakle i onda smo počeli trenirati počeli su onda se ona počela zaljubljivati u sve to i onda je tih tri dana pa mogla bi ja i tjedan dana pa mogla bi ja i do gorskog kotara pa mogla bi ja Dokle god stignem i ono. Tako da, da, na kraju to postala naša avantura. 515, mislim, prošli smo mi 530 km jer smo malo fulavali neke. Aha, pa mislim, pa neka, Ne, bilo gledaš, bi ne da. gledaš svaku sekundu taj mobitel, pa malo odeš desno, a treba bi lijevo i tako, pa <laughs> vidiš Hrvatsku. Ali da, to je bilo 22 dana, e, prekrasne Hrvatske, prekrasnih ljudi, svaki dan... 20 do 35 kilometara uh -huh. Sa ruksacima ja sam imao 20 kila, Maja je imala nekih 15-16, što je ono sasvim drugačije nego hodati sa ono ruksačićem od 3-4 kile, ali fenomenalno iskustvo i, i ono od spavanja u šatoru do spavanja kod ljudi koji su nas prihvatili ili ponekad u nekom planarskom domu. E, većinu dana smo potpuno sami, jer ono, tu i tamo nekad na vrhu ima sretneš nekoga, ali od jednog vrha do drugog ne sretneš nikoga, tako da... To je malo test za bračni život. To je, stari moj, puno test za bračni život I, i, to smo čak, mislim, mi inače dosta vremena provodimo zajedno i ok smo si, okay. ali ovo je ipak bilo malo drugačije, znaš, ono, imaš, ne znam, pet dana, ne vidiš nikoga i ništa, higijenu dosta kreativno moraš održavati, jer nije kao da imaš tuše onako uz put, usred šume. Uh, spavaš svugdje i svakako, ne znam, tri dana nam je bila bura s kišom, dakle, zima ti je, mokar si, a svejedno moraš hodati, dakle, ne možeš ti čekati idealne uvjete jer onda će jasno, jasno. cijela avantura trajati. Dakle, ja sam imao tih nekih 25 dana krajnji maksimum i ono, koliko prohodam u tih 25 dana, prohodam, tako da su svi uvjeti, nekad si gladan, nekada si, ono, svašta, dakle, i da, je ova, imamo drugačije ritmove hodanja, pa dogovori, pa bi ona htjela sve isplanirati unaprijed, a ja bih krenuo pa vidjeti šta se dogodilo, pa smo se i oko toga znali uh, porazgovarati. <laughs> a, Kako ali, je ma Ne, ne, nismo imali ozbiljnih fajtova. A, ali da, to, to je bila avantura iza nas dvoje. Godišnjicu smo proslavili. Krasno. Na, na, Risnjaku. To je bilo fenomenalno. Uh. Ja sam isplanirao da joj otpjevam. Snimio, smisla, snimio smislio sam joj pjesmu. I onda sam joj ja htio otpjevati na vrhu, na, baš na velikom Risnjaku, ali tamo su bili ljudi, pa... A ljudi su se gledali dragi, onako i nisam ja htio to napraviti. Dakle, jer mene ko sluša kak pjevam, to nije dobro. Ne, a Maja se već navikla. Tako da smo na kraju otišli, spustili se dolje i našli se u nekoj šumi. I mi, medvjedi, risovi i to je to. I onda sam ja otpjevao svoju kao, to je poklon za godišnjicu braka, pjesma o našoj avanturi, onako za, za, ba, baš za nju i, i... Dakle, sad će biti ekskluzivno. Ne, <laughs> ne, ne, ne to je isto. Znaš ti, pa, dobro, duše, ne, gledatelji bi porasli <laughs> i to bi bio, <laughs> to bi se jako, jako šeral, To jer, bi bio Možete vjerovati da je pijevo. Tako da... Loš sam. Ja sam u mnogim stvarima loš. Znam gdje sam dobar, gdje sam loš. Ovdje sam fakat loš. A, ali da, e, zapravo je bilo prekrasno vidjeti, uh, imamo otprilike sličan ritam, otprilike smo slično doživljavali sve to, uh, znamo se čuvati, znamo se slušati i, i zapravo je bilo fantastično. I ljudi me pitaju onak, pa dobro, kada ćete ići na godišnje da se odmorite od toga, ali to je bio naš godišnji. Dakle, mi smo hodali od Istre do Knina za vlastiti godišnji i, i fenomenalno uživali. Uh sama ideja, mislim, bio sam na većini dijelova te trase, uh, ali ne ovako kao ti. Nisam siguran da bih mogao uh, to spojiti, uh, ali nekad se ne zna, možda jednog dana mogu, to i napravim. Mogu, mogu. Ma žao mi je, to kad sin poraste pa da mogu i okay. njega malo... Ovaj, tu su vršnjaci tvojeg kćeri tvoj moj sin. Ovaj, pa, Žao bi mi bilo propustiti uh, tak puno vremena, ali kad ne raste, da malo uh, čaču vuče ovaj, kad posustanem. Uh, bilo je... Uh, Prelazio si kroz Gorski kotar, nije vas bilo frka... Uh, dobre, mene osobno nije strah Vukova ni Risa, koji su dva od tri predatora ovaj, na tom području, ali međutim i nisu baš... Jeste imali kakvih bliz, bliskih susreta? Nismo ih vidjeli, dosta hodača ih vidi, uh -huh. jer stvarno hodaš kroz predjele gdje ih objektivno ima. Ali kad znaš da si u ono medveđoj šumi, onda pjevaš opet i od ne, da, pjevanja znam. stvarno svi bježe. Dakle, to sve <coughs> 60 km, ta jedan medo ide prema Osijeku čovječe. Ti si ko bardo da... onaj iz Asterixa. Joj, ne znam. Ne, ali ako joj. je to parametar za loše, jesam. Dobar, okay. Um, bila je jedna situacija, dakle, po, povremeno vidiš njihove takozvane posjetnice, da, jer medvjedi se vole baš ostaviti svoju posjetnicu direktno na trelu. Dakle, ono, vukovi, psi i svi ostali idu sa strane, medvjedi baš direktno gdje ljudi hodaju. Da, da se vidi to, vidiš, i onda nekad izgleda malo svježije, nekad malo manje svježe, ali da nismo imali takvih susreta i medvjedi su kod nas generalno, dakle, ja, ja sam relativno racionalan čovjek i kad mi neko kaže da su oni više boje nas nego mi njih, da se, nego mi njih, nego što bi se mi trebali bojati njih, meni to nešto znači. I onda kada jesi u, toj, u tom teritoriju gdje su oni, malo više pjevaš, malo više lupaš sa štapovima i to je to. A iskreno bilo me je strah pasa. E, e, tornjaci, kangali, dakle onih pastirskih pasa. Da, da. Kada čuvaju stado, e oni se nas ne boje. I oni su jako, jako teritorijalni i to su nam rekli i opet iskusni hodači. Dakle, ja kad sam odlučio hodat, sam išao razgovarati sa ljudima koji su to prošli i prošli ne samo ovaj hrvatski trel, nego i evropske ili američke trelove. I onda mi kažu svoje iskustva i ja tada učim. Dakle, znam da ne znam. To je opet onaj dio. Okay. Znam da ne znam i učim, učim, učim. I svi su oni sticali, ma svi ti pričaju o medvedima, svi pričaju o poskocima, ali zapravo, znaš, pastirski psi, a, s njima se ne zezaš. I ako ih vidiš, nema tu nikakvog pjevanja, lupanja štapovima, ako ih vidiš, ne znam, 500 metara dalje da su sa stadom, se lazi sa staze, idi okolo, fučkati se. Jer oni ne blefiraju i oni, oni su građeni da, da pobjede vukove. Jasno. I jako su teritorijalni. Dakle, ono, to je njihovo stado i imaju jednu jedinu misiju i, i to je to i s njima se ne zezaš. Ne? Tako da sad je bio baš jedan dečko koji je, mislim, negdje oko Hercegovine tamo išao trenira za maraton. E, Nebojša Lujanović, čini mi se, splitski pisac. Išao tako malo trčkarati okolo i po, krenuli su na njega i na svu sreću je našao neku ogradu drvo ili nešto i na svu sreću je tu bio pastir koji ih je opozvao. Ne? Tako da da, tih pasa s njima se ne želim uh, družiti i, i, na svu sreću nismo imali prebliske kontakte, a sad ovo ljeto, dakle da, nastavljamo avanturu još dodatnih 600 km od Knina do Prevlake, također ih ne priželjkujem. A medvjedi se stvarno nas boje, dakle, medljedi, pogotovo i hrvatski medvjedi, pa oni su dragi, oni, oni, su mali, pito mi. Je, yeah, yeah. <laughs> Da, ne, imao sam jednu situaciju. Dakle, to sam već bio solo. Dakle, Maja se vratila u Zagreb, počela je škola i trebala je ići sa... Aha, ti sa... si imao solo, ono, uživanje, voliš biti sam na planini. Ja, to kad sam ostao sam sa stvarno... Baš sam uživao, dakle, ba, okay. baš, baš mi je bilo dobro, ali da, sretnem nekog tamo pastira koji me pita, ne znam, to je bilo, ajmo reći, 50 km od Knina, tako negdje, u si ničega, improvizirani dio staze, Uh, I sad pita on mene za neke svoje krave jer je vidio da dolazim sa tog brda. Ja kažem, ok, ne znam gdje su krave i sve to. A on mi kaže, ali ono, budi oprezan, tu ti zna jedna medvjedica hodati. I on kaže, ok, fučkaš medvjedicu, ali ima troje mladih. Aha, ok, okay onda mi je već <laughs> malo manje. To je manje. onih 15 kilometara što je više <laughs> Ima nešto u tome, ali da, prolaziš, vidi se da je to njezin teritorij. ber spreju u ruci, Pjevam kao što nikad u životu nisam pjevao, nisam... Bio sam gladan, jako, jako gladan, ali ne vadim ni nikakvu čokoladicu, ni ništa. <laughs> uh, idem onako, oh, ber sprej u ruci, pjevam, lupam sa štapom druga ruka i nadam se da, da se nećemo upoznati, uh, jer opet moja pjesma, fakat, mislim... Dobro, sad ću morat', toliko sam puta pomena pa ću morat' zapjevat', ali ajde na kraju. <laughs> uh, inače, kad sam trčao, sad si me podsjetio oko tog pjevanja. Uh, kad smo krenuli uh, od zaviđena prema baškim moštarijama trčati, uh, odmah smo na startu videli po cesti gore uh, medvjeda i uh, krenuli smo sa Henry Belafonteom, onaj heo, oh, heo, oh, like Uglavnom, uh, do baških Oštarija smo to sve drećali. Ante, je li bilo dobro? Ne znam. <laughs> o, ovaj, Nema šanse da... Ono, u jednom trenutku čak osjetiš onak miris kao u Zološkom vrtu kad prođeš pored kaveza sa medvjedima i onak... Onda smo iz petnih žila. Ovaj. Ma je, dakle nije, pa dobro, i ne ideš na takvo, takvu avanturu da ti bude sve onako cakung pakung. Logično je da ima nezgodnih dijelova, logično da si nekad gladan, logično da je ono noge... Dakle, nakon što ono prođeš svaki dan, 20, 30, 35, jedan dan smo prošli 37 km, dakle to nam je bio neki rekord. Ono, žuljevi su simpatični. Rekao sam nakon jednog vremena da više nisi imao žuljeve, nego sam imao žulj, jer su se svi nekako spojili <laughs> i, i ono, međusobno družili. I da, nije najugodnije, i da, životinje su izazovi, da, ono, buretina, kiša, stvarno zna biti nezgodno, ali sve zajedno. Iste sekunde biste vratio i ono. To i planiraš. A, rekao si da si išao u ovim tenisicama? Jedne od, da. Ima Jedne dva od? Pare, da. A, znači nisi išao u gojzericama što bi... Ne, ne. Po, posle dvije škole, da. Stara škola je ono gojzerice obavezno. I možda za ono jednodnevne izlete bez ruksaka od 20 kila. Mm -hmm. Možda to ima smisla. Ali ideš po ljeti, dobar dio terena hodaš, a ne pentraš se. Dio, naravno, je pentranje i za dio terena bi bila bolja gojzerica. Ali, generalno, velika masivna gojzerica, ja imam čez osam znaš ti, to je još jedna kila na nogama. Ja ne je, želim nositi ekstra sigle. kilu. A, ta, tako da, ja, ja sam, ono, nova škola. I, I jako se veselim, recimo, nisam mislio da ću mi ikada veseliti tenisice, ali ove godine dolaze jedne tenisice koje su mi se jako sviđale, ali nisu imale broj, ali ove godine dolaze, tako da ću za nove avanture imati puno, puno ono još žešću, baš pravu tenisicu za tako nešto koja meni paše Ima će i review, ovo, bit će gost, bloger kod... <laughs> da, da, <di. laughs> Review nove tenisice. Što si rekao, La sportiva. Da, La ba, Baš, baš, ma, mislim, i ove su bilo okej, okay, ali su bile okej. Okay. Tako da, da, tenisice bi... Ovo, ali sve ostalo što smo imali bilo super i... Koliko ono, ste elevacije napravili? Znaš li? Jo, ne znam, nismo na kraju zbrojili, ali par desetaka kilometara. E, mislim da je sve zajedno 40 i nešto, ako se ne varam, u tisuću kilometara. Mislim da je dobar dio sada, u ovoj tovi kao prvoj polovici, tako da nismo brojali, ali ono žešći dani su imali, pff, ha, i dvije tisuće su znali imati. E, e, i, ali opet, Ma, to je sve dio priči. Ne? Interesantno ne, mi je 22 dana. 22 dana je trajala tvoja priča, a 22 dana je trajala a, od, od Jasmine Mime prije tebe što je bila. Njen Kamino isto traja mm -hmm. 22, so it's catch 22. Okay. A, nekako se vežimo. Jedna Maja tu, Ante ima Maju, timaš ti Maju. To znači neke stvari, sve povezano. Ja jako to ovaj pazim. Uh, reci mi, kako si se pripremao za to? To me interesira iz razloga što kažeš da se baviš sportom, a uh, ljudi su tebe uh, zbog tvojeg po pojavljivanja na nekim humanitarnim utrkama uh, doživljavali kao trkače, iako si u jednom intervjuu rekao da ti to nisi, da nisi načelno trkač. Ne. Uh, Koji je, uh, ko je tvoj primarni sport? Uh, pa mislim vježbam, a mislim vježbam doma uh -huh. uh, godinama jer mislim da je pametno i dobro i želim da mi je tijelo u dobroj formi želim sa 60 ono, ići na, na planine, a bome i sa 70. Zašto ne? I to ići na planine i uživati. Ne ići i ostaviti dušu, nego ići na planine i fakat uživati. Ali da, kad smo se počeli spremati, dakle u četvrtom mjesecu, barem jednom ili dva put tjedno smo nakrcali ruksak sa 20 kila da se tijelo navikne. Da, da se tijelo navikne na tu težinu i 20-25 km, dakle jedan dan smo slijeme obavili dakle od podsuseda pa skroz tamo do one gorščice iza, dakle uh -huh. jer moraš. Bili smo par dana na velebitu za redom. Ako nisam mogao na slijeme, onda sam hodao po kvartu. I ono, malo je bizarno hodaš sa ruksakom. Ljudi to onako čudno gledaju, a ono, ruksak je fakat velik. Moja supruga je bila tjedan dana na moru sa Malenom, pa je hodala u Zadarskom zaleđu, onako, dakle, ono, turističko mjesto, sedmi mjesec, ona sa tim ruksakom od isto, ono, ne znam, 15 kila. Pojava si. Ali da, redovito treniranje, e, opet raspitivanje kod pametnih i iskusnih. Od uh -huh. toga kakve uloške kupiti. <kuh> Jer ulošci su jako, jako važni, recimo da tetive, da barem smanji šansu da se tetive upale, jer jedno je hodati, da jedno je normalno zapravo. trčati, ali da, kad imaš taj teret, taj teret sve mijenja, jer sasvim je drugačije pentrat se na bilo koji vrh sa 20 kila, svaki bolder je drugačiji, nekad si ono četvrnoške, jer nisu to onako stazice sljemenske, znam, nego, znam, nego znam. sve. Sve što god možda misliti, još je ono, Premužić je super uređen, dakle, to je najuređeniji dio. Od bašeg Oštarija ide baš jedna lijepa, da onak, da. onak valovita staza, ali kad kaže valovita, to su dropovi, ono, jesu, ima jesu. onih par strmina, pa onda putećić, pa opet, pa se onda... Pa, ovdje... Jako malo ima tih putećića, dakle, daš da, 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 gore ono, dolje. Nema, nema pauze, ali opet, zato puno treniraš da te što manje i fizički i psihički iscrpi tako nešto i, ono, ba, baš... Baš smo guštali. Dakle, ta, taj dio... I Ja još imam problema i sa spavanjem. Dakle, ja, ono, ja dosta plitko spavam i ono... Kad si u šatru ili bilo gdje, pa to puše, pa taj šator... S... Ti je pa... bilo frka? Ne, nije nije bilo frka, ali ne mreš spava. Dakle, šator te napada, mislim, ono... Vjetar puše... Ono, bilo je... Taj dio bio je Kerry. Hrvatska je pitoma. Hrvatska je stvarno... Mm -hmm. Pitoma treba se nekoliko stvari potrefiti da ti baš ono da bude baš jako ako gladan taj medo ili da baš ono čopor divljih ono, pasa ili vukova dođe. Tako da, da opet to onaj racionalni dio. Mm -hmm. Vjerov sam da, da je OK. Bear spray je bio tu just in case, nož je također bio tu just in case. A, a, ali, Imao je ono. shotgun i <laughs> pišton, i onaki. Znalo se događati neki ljudi da su znali imati neke takve stvari, ali da, mi, mi nismo, ali, ali da, nož, mislim, nož je pamet, nož moraš imati. Da, moraš imati, naravno. Funkcionirati dana. <laughs> da, da. A, a, da, bear spray je jednostavno također pametno i zbog pasa. Dakle, ne samo zbog ovo. Divlji ljudi, divlji psi, divlji medvjedi. A, osim risnjaka koji meni osobno, ja obožavam risnjak. <laughs> znači, risnjak mi je plus što imam te neke gorenske krvi, pa mi je to pripadnost... Ovo... Snježnik je još veća fora. O, od e, vrhova, ako e, gledaš baš vrhove. Dakle, da, i, i volim Kvarner Trails ima jednu prekrasnu utrku e, koja objedinjava ta dva vrha. Okay. Ideš e, ovom Horvatovom stazom gore do, do Risnjaka, pa se spuštaš dolje, pa na Snježnik, Uh, onaki smjera guslice. To je lijepo spuštanje pa to je <laughs> Da. <laughs> yeah, to da. je jedno 30 km pa se vraćaš na drugi dio Horvatove staze, ta preko Medveđih vrata. Uh, I fakat, to mi je osobno jedan od najdražih uh, vrhova. Međutim, uh, vratit ću se na jednu, jednu, tvoj, uh, jednu tvoju ovaj, opasku na meni također jedno vrlo osobno o, osobni vrh gdje sam kad sam se uspeo na sveto brdo mm. e, i onu kamenu ploču koja je sa deset božjih zapovedi, koja je polomljena e, vjerojatno od hladnoće da evo mogu priznat onak nisam baš ridao ali onak od tog nekog oduševljenja od one sreće one sreće baš sjeo sam tamo ispod križa i onak, ono, boj, sam se, da, ali od, od sreće. Kakav je tvoj, meni je tako to bilo onako upečatljivo da... E, je, moram priznati da je to meni jedan od najdražih. Nažalost, Dinaru i Bilkovi još nisam otkrio, tako da to me čeka ovo, ovo ljeto i veselim se da vidim kako će te planine koketirati. E, Marko Herman... Marko Herman, daću mu tvoj broj telefona. Dobro, da pa, ja ću uzeti njegov. A, ali da, Sveto Brdo stvarno ima ono posebnu energiju i mi smo taj dan, dakle to je već neki 400. kilometar otprilike, A, i tamo nam se dan prije toga pridružila Doris Pinčić, uh -huh. draga prijateljica, i proslavili smo, dakle spavali smo na vrhu, na vaganskom vrhu uh -huh. A, i dočekali zoru tamo. Uh. peto jutro, savršena zora, savršeni uvjeti, njezin rođendan, tako da smo proslavili njezin rođendan i onda zajedno se e, prošetali do, do, do Svetog brda, to mislim da ima nekih 7-8 kilometara i Sveto brdo nas je opet fenomenalno dočekalo. Dakle, sjajan pogled, sjajna energija, ima nešto posebno dakle ima nešto I ne, nekada ja, ja. I onda sam išao na dušice dolje. Ja, ja dosta sam brbljiv, ali nekada čak i meni i nema ni potrebu nešto previše pričati da onda sam išao na, na dušice i, i prema Tulovim Gredama i, i dalje onda prema, preko Manastira Krupe do, do knina. Tada mi se na dušicama mi se pridružio Davor rostuhar pa sam i s njim mm -hmm. prošao, 32 dva km taj dan dakle, od dušica do, do skroz do prezida dakle završnih 32 dva kilometra to je bilo fenomenalno a, ali da to Sveto Brdo baš ima neku posebnu energiju I, i bio sam i prije dva mjeseca tamo imao sam promociju u Splitu i imao sam slobodno prijepodne šta ću idem se popenjati na Sveto Brdo, zora je, došao sam tamo u nekih sedam taman se zora budila. Za dva i petnaest sam bio gore i to mi je onako to znači da sam i dalje u treningu i da i dalje, Super. <laughs> da i dalje E, e, mogu to ono, solidno savladat, a onda gore nekih sad dva. Solo. Cijeli svijet je pod tobom. E, znači, ti zapravo sport doživljavaš e, odnosno svoju tjelesnu pripremu više gledaš kao ne, neko sredstvo za dolazak do cilja. E, da, e, nije fokus na tjelesnom. Uh, toliko koliko uh, je fokus na tome da ostvaruješ svoje ciljeve. Što mi tijelo omogućava, da. Mm -hmm. ne, želim, ne želim da mi tijelo bude prepreka da ja nešto ne ostvarim. Mm -hmm. A sad, da li izgleda ovako ili onako, da li Ma, imam tri kila viška je, ili tri kila manjka... Ok, to okay, se promijeni. I... Nakon tri dana velebita se to... <laughs> pa, ne, ne, ja sam 7 kila izgubio. <laughs> ne, mislim, o, u tri tjedne izgubiti 7 kila, to je dosta. To, to je, je fakat dosta, ali stalno si ono u pokretu i premalo sam jeo, dakle, to grešku sam napravio jer sam slušao one opet old school savjete koje se tiču većine ljudi, ali ne mene. Dakle, ja sam čovjek koji može i vježbati i hodati sa velikim doručkom i re... velikim ručkom, a 80% ljudi ne može i ne treba. I to, to je glup savjet za njih, ali za mene očigledno nije i treba sam slušati svoje impulse, a ne ono što paše većini. Da li si... S obzirom da jesi na, evo sad sam natižen, ovaj, in, na intermittent fastingu, a, jesi to išta mijenjao tijekom... Gore da, gore nismo. Ni, nismo mogli biti. Uh -huh. Prvenstveno zato što je i supruga, ona ne može imati jak doručak i, i ručak dok uh -huh. pa uh, si hoda. Se pa smo ono, jeli okay. tri obroka i da, tu smo napravili iznimku jer je preteško planirati. Nekad ni ne možeš stati, nekad je Bili kiša i ono. Ta, tamo si u službi ono, hodanja. Uh, ali da, inače kad je ovako normalne okolnosti, onda da, doručak i ja, ručam i nakon toga ništa. Ljudi na stazi. Uh, ovi Trail Angeli, kako se mm -hmm. kak, Kakva iskustva? Fantastično. Deset kroz deset, dakle, ono, to, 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 dakle, ljudi to ne znaju, ali kad postoji neki kao long distance uh, trail, onda lokalni ljudi se zovu Trail Angeli i, i oni pomažu. Od toga da li ti treba voda ili da li s tobom prođu nekih pet kilometara pa ti savjetuju ovo ili ono. Mi imali? Neki, uh, ili postoji neka lista tih ljudi? Ili... Preko Facebook grupe ili Viber Aha. grupe. Dakle, većina staza ima neko svoje ime, ima neke svoje grupe. I da, Serđo je, ne znam, s nama krenuo. Uh, Davorka nam je dala jedan od najkorisnijih savjeta koji nikad nisam prije čuo, ali dak, tako dugo hodaš da uh, jer se stalno svlačiš i oblačiš. Dakle, malo si u oblaku, pa ti je zima, pa moraš obući jaknu. Onda si znojan, onda si u šumi, onda si na suncu i sve to. Pa je rekla obućite jaknu prema napred, da je lakše možete skinuti, da ne morate skidati cijeli ruksak. Jer kad imaš opet ruksak od 20 kila, ne da ti se stalno njega skidati, raditi pauze, stavljati na sebe, to sve traje. Obuci naprijed, malo je koluđačka luđačka košulja i sve to, ali niko te ne vidi, ti si na planini, ti se kako to izgleda. Ali je puno jednostavnije skidati jer ne moraš skidati ruksak. Ne moraš stajati, skidati ruksak. Fantastičan savjet, Davroka, hvala. A, a, tako da da, daju neke konkretne savjete ili kako možda, ono bolje napraviti neku trasu, da li zaobići obraslu šumu, jer uh -huh. neko je, ne znam, radio tragu u četvrtom mjesecu, u devetom mjesecu, to izgleda sasvim drugačije. Tako da, ti lokalni trail angeli su definitivno fenomenalni. Hvala im još jednom. E, ono, Alenka, je, s njom sam hodao do manastira Krupe. Uh, Marko je taman taj dan uh, označio i dan prije nešto oko Tulovi greda pa mi je dao pametnu alternativnu rutu za razliku od ove originalne. Tamo je dosta bitno jer uh, je Ima još nekih dijelova koji su ili minirani ili se ne zna jesu li minirani da. pa onda nema jednostavno nikakvog inteligentnog razloga da staza ide tamo tako da se treba zaobići. Uh, I ono, ma bezbroj, ma brko koji vodi mali dom na platku gdje ćemo sada ići vjerojatno skijati koji dan, ko, koji ono nas je ugostio kao da smo njegovi. Ma mislim bezbroj baš, baš ono e daju ti dio duše, mm -hmm. dakle ne srećeš puno ljudi u smislu puno hajkera i svega toga, ali ti ljudi koji pomažu i koji možda sretneš svaka tri četiri dana, dakle ne hodaju oni ono, ručicu pod ručicu s tobom, ali da nekako humaniziraju cijelu tu priču i baš ono jedna od velikih, velikih, ono, benefita I, i da, evo, radujem se koga ću sve sresti sljedeći, odnosno ove godine sada, ovo ljeto. Veselim se i, i toj, toj priči nastavka a, a o planovima ćemo na kraju. Ok. O onim planovima koji si rekao. A, međutim, vratimo se baš ovaj, ovaj humanizirani, kako kažeš. A, iako je to bila a, tvoja, ali i majina, avantura osobna što samo vaša kao, kao zasebno vaša kao i vas kao par ona je imala i jedan humanitarni karakter vi ste kroz to skupljali novac za udrugu sve za nju i skupili ste 3 2 jedan i onda tri nule Priličan broj novaca tristo tisuća kuna kako je došlo do toga jel si s time krenuo ili se to nekako povezalo uh, sljedeći dan mi je palo na pamet dakle jedan dan sam odlučio ja Aha. idem sljedeći dan sam odlučio uh, ajmo napraviti toga i humanitarnu priču, a dan nakon toga sam kontaktirao potencijalne medijske pokrovitelje. Tako da, tako da se sve događalo ono jako, jako, jako brzo. Ja s njima surađujem već godinama. Dakle, oni pružaju besplatnu psihološku pomoć oboljelima od raka i članovima njihovih obitelji. Uh -huh. Što znači da kad netko oboli da te i brat te osobe može nazvati ili muž te osobe ili mama te osobe a, i pitati, ok, što sada? Dakle, kako pomoći mojoj uh -huh. onoj čeri ili supruzi ili sestri ili kolegici na poslu? Dakle, kako je priči, da li pričati o nečemu. Dakle, stvarno rade fenomenalan posao. A da bi ta pomoć mogla biti besplatna za kranje korisnika, da, skupljaju novce ili kroz humanitarne akcije ili od raznih tvrtki. Ja godinama... Bilo je i, i utrka. Maja... Maja mi samo rekla, prijavila sam te. <laughs> Ne, ne ma stalno je nešto, dakle, tijekom cijele godine neke stvari ja iniciram, a neke stvari oni, pa im ja samo malo pomažem uh -huh. ili vodim neke njihove događanja. Mi smo znali par godina na Zrinjevicu je bila utrka za fajterice, pa smo ono, simbolički trčali oko zrinjevca ali zapravo je više stvar da osnažimo te žene. Znali smo imati utrke oko Bundeka, znali smo imati neke akcije na Cvjetnom. Ja sam zadnja tri ljeta organizirao e, e, besplatni smještaj za njihove korisnice, dakle žene koje ili imaju rak ili su preboljele rak a i članovi njihove obitelji. i Ono, moji pratitelji na fejsu su nudili svoj smještaj i uplačivali opet novce da imamo za njihove džeparac i putne troškove a onda su iz udruge gledali, ok, ovaj, ovaj smještaj mi odgovara za ovu ženu, jer ona sad, ne znam, nije u formi, pa joj je bitno da je plaža 15 metara. Ova žena je već preboljela prije četiri godine, ona je u formi, plaža može biti 400 metara, dakle tu ćemo nju okay. smjestiti, tako da su ih one smještale, a stotine ljudi se javilo, dakle to je jedan od najboljih načina korištenja moj, mojih ono, društvenih mreža, tako da tri godine smo a, a, radili te velike akcije za, za, ono, za ljetovanje besplatno, a onda ove godine se nekako logično kako već to ljetna avantura pa neće imati vremena za tu akciju oko, oko Boraka. i kad sam rekao ljiljani vukoti dakle ona je voditeljica tog e, psihološkog centra a, a, u udruzi da ću hodati onak jedna tisuća sto km ali samo pola ovo ljeto imala je onaj majčinski i <laughs> ono pa bruno pa mislim svašta si već radio za nas, ali nemoj <laughs> ono kako će to jer ne znam jedne godine sam se išao na čelavo pa smo kao prodavali moju kosu pa mislim svašta smo radili kroz ono, zadnjih pet, deset godina. Ali da, ovo je bilo fizički najintenzivnije, ali one rade tako, mislim, važan posao. Uh -huh. uh, jer, jer u sustavu psihološke pomoći nema ili je nema dovoljno. Uh -huh. Tu i tamo neke bolnice imaju kao neki psihološki onkološki odjel, ali s obzirom na to koliko je potreba... I, pogotovo sad i u covid -u, gdje je... i dodatni su izazovi. Prilično, mislim, ti imala sreće, za one Maja je tu. Uh, mislim, stvarno su se ljudi, svi doktori su bili fenomenalni uh, u Majnom slučaju. To je čudo mm -hmm. bilo ovaj, kako su se slagali jedan za drugim. Dakle, nema dvojbe, doktori su tu, imaju volje, uh, ali jednostavno sustav kad se zatvori, pogotovo u ovoj pandemiji, to je... Je ovo sad čudnih dvije godine, E, mislim na neki da. način glupo reći sreća u nesreći ali onkološki pacijenti imaju prioritet da. tako da ako se za ikoga mora naći mm -hmm. pažnje liječnika i njihovog vremena i sve to su oni i tu se najmanje i sestara prebacilo na neke druge odjele i liječnika ali nažalost svi ostali bolesnici su objektivno puno više nadrljali Uh, jer su neki ono, i zahvati otkazani, i pregledi su otkazani, i preventivni pregledi koji su u Hrvatskoj bili katastrofalni, sad su još katastrofalni, jer, jer svašta je problematično u vezi svega toga. Tako da, uh, što se tiče samog ono, same cijene koje su onkološki pacijenti podnijeli ove dvije godine, ona je čak manja uh -huh. nego većina drugih ljudi već, koji imaju većina drugih obiljenja. Tako da, da Uh, glupo reći sreće o nesreći. Dakle, oni imaju tu, ajmo reći, sreću baš zato što imaju ozbiljnu situaciju i ne mogu čekati, ne mogu se stvari odgađati. Da, nema prolongiranja baš. Pa da. Uh, ali da, ono, dakle, udruga sad već 11 godina radi i ja sam njihov i službeni i neslužbeni ambasador i sada već i prijatelj i radi se o fantastičnim ženama koji je... Vaš, evo, Ljiljana Vukota, dakle, koja vodi taj psihološki centar, ona kad je na godišnjem, razgovara sa ženama korisnicama od 12 do 4. To je njezin godišnji. Jer žene koje prolaze e, rak, dobiješ ga uvijek. Mislim, da. na svoj rođendan, na Božić, e, mi smo znali imati neke zajedničke konzultacije u nedelju na večer. Jer da neka osoba nazove u nedjelju na večer, ima situaciju i onda razgovaraš u nedelju na večer. Dakle, da, da. To, to je tip uh, angažmana koji ono, ne pita za vrijeme, ali onda, onda malo radi. Dakle, samo, pa evo, samo sam si četiri korisnice danas stavila na telefon. Kad je ona na moru, a pliva prije i poslije toga. Uh, tako da je to žena koja diše. Uh, to, i to je njezina misija i, i, ono, razlog postojanja, a ne samo posao ili poslić ili aktivnost kojom se bavi. Uh, I kako onda ne pomoći takvim ljudima? znam, dakle, ja mislim da, da tijelo ima veću šansu za pobjedom kada mm -hmm. je psiha na mjestu. Radilo se o raku i bilo kojim drugim oboljenjima i one tu rade fenomenalan posao i mislim, kako ne pomoć, brate ili <laughs> je logično. Ti nisi u tome baš od jučer, pa me ovako uh, zanima kako si krenuo s tim? Mislim, je li to bilo dio neke tvoje sociološke uh, ne znam, dijela posla ili si se razvio kroz to? Je li to pro bono bilo uvijek ili... Pa je. To više spada ono u onu psihološku sferu. Jasno, da, to je... Ne, ne, nego sociološku. Ali da, zadnjih 15 godina pružam podršku ljudima koji imaju takvu zdravstvenu situaciju. Do prije par godina je to bilo inkognito i nisam uopće govorio o tome. A onda su me baš raskrinkali sve za nju jer su mi dodijelili mm -hmm. godišnju nagradu. Dakle, saznali su od nekih e, svojih korisnica. E, I onda je saznao dio javnosti i onda sam ja shvatio koliko ljudima to znači i počeo sam govoriti o tome da, da je to i dio onoga što ja jesam i onoga što ja radim. Inače nisam. Doista nisam nikada govorio. Znala je moja supruga mm -hmm. da idem kod nekoga ili da idem s nekim ili da s nekim prolazim neku tešku zdravstvenu situaciju jer opet ponavljam, dakle mislim da tijelo ima puno veću šansu da se izbori kada je psiha na mjestu. Mm -hmm. To ne znači da mislim da se mi trebamo petljati u medicinski dio priče ili da smatramo da smo zato što smo pročitali dva članka na internetu pametniji od liječnika koji 25 godina nešto proučava. Dakle ne, mislim da se, da nije poanta da mi ulazimo u medicinu, ali da je poanta da ne zaboravimo svoju unutarnju medicinu i da se mi poprinemo za sebe, dakle da smanjimo stres, da smanjimo samo okrivljavanje, da spanjimo trenutke ogorčenosti, da povećamo trenutke ponosa, zahvalnosti, zdrave ljubavi, bliskosti, zahvalnosti. Dakle, to sve stvari one lijepe hormone u nama. I da, to je naš dio. To, to je naš dio posla. I kada to osoba ne može sama, onda ja tu skačem da asistiram u jednom tom dijelu. Ali ja pratim dvije ili tri osobe mm -hmm. godišnje. Udruga Sve za nju ima 11 psihoterapeuta koji prate stotine osoba godišnje. Tako da ono što ja mogu, ja, ja ono, mogu kapljicu jednu mm -hmm. potrebe, a oni, oni rade puno više. To je tako puno da... više nego ništa. Ma, to je naravno puno više nego ništa i to je maksimum onoga što ja mogu s obzirom da to nije jedino što radim i s obzirom da želim biti tata i s obzirom da želim imati vremena iz ove avanture i s obzirom da želim biti suprug ono, i prijatelj i želim nekad buljiti u zid. Dakle, želim nekad ne raditi ništa, želim nekad... Gledam, da, danas je recimo NFL, želim gledati jednu utakmicu NFL-a, jer pratim NFL. Čekaj, u koliko? Ne, ne brini se, snimam, pa evo. Okej, dobro. Danas se ništa više ne gleda live, a, a, ali da, dakle, to je jedan dio onoga što definitivno jesam, ali da, to je doista tri, četiri osobe godišnje, a, a udruga radi ono božanstven posao već 11 godina i najlogičnije moguće je da, da im, ono, malo pomognem u tome. Um. Ti si, malo se vraćam na Via Adriatiku, u jednom trenutku i je prekinuo e, svoje putovanje. E, ne želim čačkat mečku e, i biti neugodan, ali e, tebi jedna jako bitna osoba je bila u krizi. Ti si, pri, prioriteti su jasni u tvojem životu. Pa je, je. Za nju pogotovo. To je to... E, dakle, taman smo, to je bio sam početak, taman smo a, se popeli na vojak, mm -hmm. a, uživali u tome, a, napravili neki live od, od zgora i ono, to je bio kao prvi veliki vrh, to je dakle najviši vrh Istre, Istre. ispuštali se dolje a, i dobio sam poziv iz Zagreba da, da a, moja najbolja prijateljica... Uh, je saznala loše vijesti u principu da e, doktori su mislili da odlazi. Uh -huh. I da je to to. Ja sam automatski nazvao prijatelja. Mislim, prvo sam se tamo raspao i sakupljao po, po tamo tom nekom šumarku uh, nekih deset minuta i onda sam i Maja i ja, jer je to naša zajednička prijateljica, i, i Onda sam se telefona, zamolio prijatelja iz Rijeke da mi dovede auto, da ja jurim za Zagreb, jer su nam rekli da dođemo odmah. Tada su rekli da je pitanje sata ili dana. Mm -hmm. I da, koliko god mi je bilo važno napraviti tu humanitarnu akciju i neki osobni izazov, razmišljali smo, nismo opće razmišljali, da, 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 automatski smo krenuli za Zagreb, dakle čim je on došao, mi smo se spuštali onda sa učke, on je dolazio a, sa tim autom, tamo smo se našli negdje tamo kod onog tunela i... i, i Uh, jurili za Zagreb uh, i doista je taj dan bio, bila je baš ono, u lošem stanju, ali je sljedeći dan bila bolje, sljedeći dan je bila bolje. Još dva, više od dva mjeseca nakon toga uh, se borila, nažalost. Uh, Primilnula je relativno. Zašto ti pitam to? Nisam uh, mamio emocije, nego ona je jako bitan uh, čimbenik ne samo tvojeg osobnog života, nego i, i, i tvojeg pisanja i tvojeg rada. Ona se dugo borila sa, sa karcinomom. 21. 20 godina. 21, da, 21 godinu. Uh, imam osjećaj kao da, si, kao da ti je bila i svojevrsna učiteljica u, u, u tome da kroz njene o, oprosti ako ti stavljam riječi u ovaj, usta ali nekako sam stekao dojam da si kroz to iskustvo s njom učio pomagati drugima uh, djelomično točno ok uh, da ba, baš sam mislim zanimljivo da, mislim zanimljivo da je spominješ sjećam je se često naravno i često je sa mnom uh, prije mjeseca dana sam čak konačno lovio jedno slobodni dan pa sam pobjegao baš na velebit, ono, na neki duboki snijeg da, da se nekako na neki način na jednom vrhu oprostim, mislim oprostim s njom. Imam jedan krug opraštanja s njom jer to mm -hmm. traje i traje. ali jučer sam počeo uređivati njezinu knjigu. Dakle, ona je bila velika inspiracija brojnim ljudima jer je 21 godinu nije samo borila s rakom, ona je, ona je živjela dobro. I ima ljudi koji nju sažaljevaju jer je bila bolesna i, i ima čak ljudi koji... Ma, ona, ona, ona je živjela dobro. Mm -hmm. da, dakle, uh, jedan moj omiljeni uh, psihijatar i psihoterapeut, Irvin Jalom, kaže da se smrti najmanje boje oni koji su najdublje živjeli mm -hmm. uh, i oni koji najmanje žale. Mm -hmm. Ona ne žali ni za čim. Ona mm -hmm. je dobro živjela, ona je voljela, ona je bila voljena, ona je bila hrabra, uh, imala je ono, neizmjernu, kristalno jasnu volju za životom kojim, koja je bila ultra zarazna. E, smijala se, ali ne onim glupkastim, klaunastim osmijehom ignoriram bilo kakve probleme, nego unatoč problemima. Bila je jača od njih. I 21 godinu je živjela, ali ultra punim plućima. Mm -hmm. I nju ne treba se ni na koji način. Dakle, da, logično je da, da sam i ja i brojni ljudi oko nje da... da mislim, to su ono neki valovi tuge koje nikad nisam iskusio i koje ću još neko vrijeme doživljavat ali valovi zahvalnosti valovi ponosa valovi sreće zbog nje mm -hmm. ona je dobro živjela ona je svoj život stvarno ispunila i da neizmjerno mi je puno značila i kao prijateljica jer smo se zbližili kroz jako jako puno godina Ali ona je samo jedna osoba s kojom ja to prolazim i ona je jako javno pričala o tome pa možda zato imaš taj dojam da, da je njezin primjer nekako posebno značan je bezbroj ljudi koji žele ostati anonimni i trebaju ostati Absolutno, anonimni. Ja ljudima generalno savjetujem da možda o tome ne pričaju svima i svakome, jer okolina ima jednu odratnu naviku da te svede samo na bolest. Uh -huh. Da te svede samo na diagnozu i više ne vide u tebi Maju, Tomasa, Brunu sa tim i tim manama i vrlinama, uspjesima, nadanjima, strahovima ili, ili ponosima, nego vide hodajući rak ili vide MS i šta god već. Dakle, to je katastrofalno, a i tebi je to teško. Jer ti se boriš. <laughs> Interesantno je, da, onako, iz ove neke moje perspektive koju, koliko sam ja imao prilike vidjeti, da vrlo često se dogodi ljudima da oni koji su bolesni moraju tješiti yeah. uh, one koji nisu bolesni yeah. uh, i da ono, sve će biti u redu, govori onaj koji, što je fenomenalno, zapravo to je jedna dobra priča jer to pokazuje uh, određenu snagu osobe koja se bori sa mm -hmm. u ovom slučaju karcinomom ali ne, ne, ne bi se, ne, ne bi nije ne... stvar ignoriranja bolesti to, to nije dobar pristup nego ljudi uh, trebaju biti svjesni ali nastaviti gledati čovjeka kao ono što je bio i prije apsolutno i bolest je, dakle, opet... Ne ima... determinira, bolest ne determinira uh, ličnost. A, ti, dakle, ti, ti nisi bolest, ti si osoba koja dalje ima svoje pluse i minuseve, koja je u ovom trenutku bolesna. Da. Tako se to treba gledati. Ja imam, govorim, najčešće i u knjizi, sam spomenuo neku identifikacijsku skalu s bolešću. Dakle, nije poanta ignorirati bolest. Kredi ne, ne, ne. ignoriraš ne, bolest, to znači da nećeš seba aktivirati onako kako bi trebao da se nekako iznutra iscijeliš, odnosno snažiš svoj imunitet koliko možeš. Ali s druge strane, po se s bolešću je jednako problematično. Ako razmišljaš samo o bolesti, ako se samo gledaš kroz to... Onda to 100, i projiciraš. 24-7, dakle, i jedno i drugo je problematično, cilj je biti negdje u sredini. Ne? I ona je to, recimo, to je to bila mm -hmm. fantastično. Dakle, ona, ona je znala da je bolestna, ali da nije svoja bolest. Da je toliko više od toga i bila je savršena personifikacija toga, tako da ona je na neki način bila izvanredan primjer svega uh, o čemu govorim i pišem. I, i da, ono... Uh, do, do, ono, oči su me boljele. Mislim, i dalje zna biti takvih trenutaka. Ali to je ljudski i to je u redu. To to Kad u redu kažeš je... njenu knjigu uređuješ? Nje, dakle, ona je pisala, ja već Aha. godinama sam je žicao da napiše i dovrši svoju knjigu i nije mamice njezinu, sada moram ja. A, ali da, imala je neki draft i baš sam se sada primio toga i sljedećih mjesec, dva, to će biti glavna stvar koju ću raditi. Tako da Super. njezinu knjigu i nećemo knjigu, dakle, svi naravno prihod od knjige će ići u humanitarne svrhe, ali ne oboljelim ljudima, nego ljudima koji žele ostvarivati svoje snove. Dakle, okay. neće biti nužno vezano za rak ili za bilo što, nego za život. Jer je, ona bi to htjela. Ona bi to sigurno htjela, tako da ćemo imati jednu fundaciju, uh, da, da, a knjiga će biti enormno prodavana jer ona fantastično pisala. Dakle, ona je i Facebook postova je pisala ono vrlo razrađeno i, i ono stvarno je bila inspiracija enormnom broju ljudi. Tako da da, sada je na meni da, da tu nekako knjigu uredimo i ove godine ću gledati svjetlo dana. E, s obzirom da je naš domaćin Zvonko za tebe rekao da si prije svega radnik, tako te opisao, okay. da si ono pravi šljaker, a, što je fantastična stvar ono, in my book. A, ja tis, prije svega vjerujem da ćeš to napraviti uh, i zapravo se veselim tome. Uh, guram nas pomalo prema ovoj knjižici koju si napisao. Ovako da krenemo. Znači, ovak, samo, samo kad vidite ovu knjigicu uh, negdje na nekakvoj objavi, ne, nikad ju ne vidite ovak. Nije, sad, ja, ja napomenem da ima 500 stranica jer ne želim ljude krivo navoditi, ali ima stvarno. Ali da, dobite malih, i bookmark. To, to je mali, mali format. Dakle. Mali je format. Da. Uglavnom, e. došao sam u hoću knjigu. I sad, naravno, ja ovo moram jer želim Brunu ovaj, na podcastu. I sad, nisam pročitao jednu svoju knjigu, priznajem. Opraštam ti u redu. Uh, iako, ljubavologija uh -huh. uh, mi je vrlo interesantna ideja. Ovaj, I vjerojatno će se... Ja sam se nakon dugog vremena vratio čitanju knjigama, tako da uh, zainteresiran sam. Okay. I sad dođem ja u hoću knjigu i onak primim knjigu. A ja ti imam pet minuta čitanja prije spavanja, otprilike u danu, da. znači kad sam satrt. Ali moram priznati da me tvoja knjiga držala budnim. Onak, sedam stranica što je... 30%, to je 30 ne, to više je. od Kilina Žorneta, ne mislim. Uh, to ide tebi u korist. Kilian mi pet je držao pet stranica. A njega fakt jako imam rad. Uglavnom, uh, ono što se meni sviđa u tvojoj knjizi uh, koje je prethodilo 20 godina spisateljske karijere, gdje si prvu knjigu napisao s nekih dvadesetak godina, pao s Marsa. E, jesi se osjećao kao barem Bare malo onak, da, da, da si... Ne da si ti osjećao, nego da si imao osjećaj da te ljudi tako gledaju. Di su sad ti dečko s 20 godina e, da, ta, Tako su me ljudi gledali, ja se nisam tako osjećao. Okay. Ja sam imao ono, ono ludo samopouzdanje koje možeš imati samo sa 21, sa 22. E, sada sam preiskusan da bi bio toliko neutemeljeno sam opouzdan, ali tada da, tada sam, ja sam dakle napisao svoju prvu knjigu koju su odbili svi izdavači koji su je dobili, ali ja sam svejedno bio uvjeren da će to biti ultrasvjetski svjetski bestseller za par mjeseci. Uh, uh, dakle, vrlo realno očekivanje sam imao. To se naravno nije dogodilo do dana današnjeg, ali uh, Ljudi su tada doista, kada izađe, ja sam još uvijek studirao sociologiju, dakle bio sam absolvent sociologije i knjigu sam tu prvu pisao između učenja za ispite. Dakle, deset dana učim za ispit i dva tjedna pišem knjigu i onda opet deset dana dajem te, te završnih desetak ispita i tako dalje. I da, kad dođeš na promociju, a svi očekuju tvog tatu ili djeda, jer kako, to je prva knjiga pogotovo, prva knjiga je onako duhovna metafizika o smislu života, ali iz perspektive nas kao duhovnih bića Ataman bez ove... si na, na kraju prve faze puberteta. You know? Pa I, dobra, da, samo što je faksa <laughs> odgoje na filozofima, na, na ono, ne znam, nekim istočničkim piscima i na tisućama sati samo refleksije. I da, prva knjiga je baš onako žestoka. Znanstveni jezik mnogima je bila tvrd orah i kad sam počeo raditi promocije sam vidio da me ljudi baš ne kapiraju jer nisu svi studirali društvene znanosti i onda sam počeo koristiti ne svakodnevni nego znanstveni jezik, dakle i dalje iste ideje ali svakodnevno rečeno jer sam naučio to, dakle to nisam znao. Ja sam razgovarao sa drugim filozofima, sociolozima, psiholozima, pa koristiš znanstveni jezik, ne? A onda sam... Na počeo učiti ovaj svakodnevni jezik jer sam šelim da me ljudi razumiju, tako da su sljedeće knjige ostvarile malo bolji uspjeh. Uh, I prva knjiga je ipak uspjela uh -huh. uh, jer se ipak pokazalo, dakle meni su izdavači odbijali sa idejom to je prepametno, hrvatski čitatelji su glupi, a gdje su ona četiri jednostavna savjeta koje svi mogu pratiti. Ne? I ono, to je, dakle, prije 20 godina, prije Instagrama, prije bilo čega, i dalje su prolazile knjige, ona, naučite biti sretni za sedam dana, Uh, četiri koraka Seven nalaženja mira highly... sa roditeljima ili tako nešto, a moja knjiga ni tada ni danas nisu, uh, dakle, trudim se pisati jednostavno, ali bez pojednostavljivanja uh, i kompleksnosti stvarnosti, i funkcioniranja naše psihe i međuljudskih odnosa. To nisu one ušećerene duhovne knjige, samo pomisli da si dobro pa ćeš biti dobro. Ne, nije tako jednostavno jer mi nismo amebe. Mrvicu smo kompleksni od ameba, tako da mrvicu. Znam da ti je to... Obro, te, ok, ti. Ali... Ili ja. Ali normalni ljudi... Ne, sad si me malo razveselio. Malo, malo bolje gledamo sebe. Kompleksni smo i, i te nekakve Hvala. jednostavni načini samoafirmacije funkcioniraju tako da te podignu na 15 minuta i to je to. A, a, tako da da, moje knjige nisu takve da pocijenju inteligenciju čitatelja ni tada ni danas. Samo što danas da, doista se trudim ono koristiti svakodnevni jezik. Iako za ovu knjigu sam joj, puno više konzultirao, ono, pročitao sam i desetke drugih knjiga i stotine istraživanja. Mm -hmm. Pregledao jer sam, baš htio vidjeti što znanost, dakle i psihologija, pa i biologija, onaj dio koji mogu razumjeti, ali prvenstveno psihologija, govori o tome koliko naš um utječe na tijelo i kako iskoristiti podnaslov knjige. Dakle, knjiga se zove Postati zdrav, ali podnaslov je kako da srce ostati. i um postati i ostati zdrav. Mm -hmm. Ima taj dvojaki naslov. Uh, jer je i za one ljude koji imaju zdravstvenu situaciju, ali i za nas koji smo zdrave. Dakle, najbolje je o zdravu, zdravlju razmišljati dok si zdrav. Da, naravno. Kao što je najbolje o braku razmišljati prije nego što upadne u ozbiljne probleme. Uh -huh. Kao što je najbolje otići tičko zubara, kad ti vidiš prvu točkicu, a nekad čuješ onaj miris koji, Mislim, miris. <laughs> kad ti susjedi počnu govoriti, sused... Mislim da je vrijeme. Mogli biste otići kod zubara, ne? Dakle, ali mi generalno odgađamo, odgađamo, odgađamo dok Vrag ne, ne odnese šalu i u braku, i u odgoju, i u zdravlju. Ali da, o zdravlju treba razmišljati dok si zdrav. I vidjeti što možeš napraviti da osnažiš svoj imunitet. Apsolutno da. Tako da, ono, i za one ljude koji imaju zdravstvenu situaciju, i za one koji e, nemaju, ali i za članove okoline. Dakle, to mi je jako jako važno. Dakle, to, to je dio što se već spomenuo. Dakle, jako često okolina ima najbolje namjere, ali često ih užasno provodi u praksi. I ono... To, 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 kao nasilno dizanje, ono, ma bit će sve dobro, ma ništa nije strašno. To je kao da, ono, imaš otvorenu ranu na, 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 ono, ruci, a ti Hanza plastavljaš. Pa ne, dakle, floskule ne liječe ikakav intenzivni udarac na tvoju psihu. Dakle, to, to, ono, čak i ljudi koji imaju dobre namjere s tim floskulama, ali ne, to se ne radi. To, to jednostavno dobru namjeru zadrži, ali budi pametni. U svemiru u kojem... A... U... Na Twitteru možeš napisati 260 znakova. Nemam Twitter pa onda... ja, <laughs> ovaj, Ali navodno uh, 260 znakova može biti tvoja misao. Uh, sveli smo se da čak i na drugim ovaj, društvenim mrežama ja pišem blog jer mi jednostavno ta forma odgovara da ono... Stvarno ne mogu napisati 260 znakova. Nisam tak pametan. Mislim... Ima možda ljudi koji to stvarno mogu napraviti. Ja, ja nisam došao do toga i volim elaborirati. I zato sam se odlučio za formu bloga. Ali pisati danas knjigu, pogotovo ovako... interesantno. Imaš, gledaj, imaš školu života 160 stranica. Ajde. To, okay. još isto mali format. To, to je... To ćemo riješiti za jedno <laughs> mjesec i pol. Ali da. Ali uh, treba, pa onak, treba muda za, za baviti se pisanjem knjiga. Mm -hmm. uh, ono što tebe i tvoje knjige krasi je ne samo da si bestseller, jer jesi, mm -hmm. nego da si long mm -hmm. uh, što je even better. Yeah. Uh, mislim, jer se i tvoje knjige, uh, izlaskom nove knjige, uh, intrigiraš kao mene recimo, uh, da se kupi i pročita knjiga koju si i prije napisao. Je, je, ba, to, to je najljepše, to izdavači jako vole, znaš, kad ne moraju, kad ona knjiga izađe, onda mjesec, dva, pokušaju, ne znam, organizirati neku promociju, dvije, tri, pet, bar mi je to bilo prije korone, sad malo oskudnije se organiziraju promocije. Ali dobro, ti, ti si šljaker kad se tog tiče. Uh, tvoja, ne, neću reći da je agresivna promocija, uh, d, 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 nego da sudjeluješ prilično aktivno u toj promociji. Uh, ti bi je bitno. Apsolutno. Nekako ne. sam to stegao. Da. Ne nužno agresivno. Ti si, prati malo tvoje medije, tamo gdje izlaziš u medijima i nije ti teško, kao što ti je, nije bilo teško doći ovdje i stvarno hvala ti na tome, ali bitno ti je odaslat Yeah. poruku, ne, ne samo ono sell the product, ne, nego, ne, ne, ne. nego jednostavno tvoja knjiga je napisana da bi netko to pročitao, da, da bi to nekom možda otvorilo neka vrata. Meni barem, ja, ja to gledam, sam sam se počeo preispitivati. Ove. Prosti, A dobro, meni to nije, gledaj, ja, ja sam, dakle, prvi... Znači, neke, ne, ono, ne, s letvom bubne, to, to radi tvoje knjige. <laughs> Okay. Sorry, nisam Ej, ja. Ti si. Prvih 10-15 godina sam ti ja pisao i paralelno radio druge stvari. Okay. Dakle, bio sam urednik u izdavačkoj kući, radio sam na, na televiziji, radio da. sam na radiju, a, pisao sam za jutarnji u par navrata. Dakle, radio sam razne stvari. Stalno sam imao 3, 4, 5 poslova paralelno. I onda sam se pri nekih 5-6 godina E, taman odlučio posvetiti samo knjigama, ne? jer knjige to zaslužuju i želim da budu, dakle i tada su bile uspješne, ali želim da budu još uspješni i ne želim pisati između poslova. Želim pisati i da mi to bude i posao i poziv, jer je bio poziv cijelo vrijeme, ali da bude i posao i da, ja sam danas jedan od rijetkih pisaca koji može živjeti od toga. Uh -huh. a, a, a to znači da se knjige i dobro i dugo prodaju, jer kad, ne znam, ti sad kupiš ovu knjigu u knjižari, Najčešći posta koji dobije autor je 10% posto uh -huh. za godinu dana od trenutka kad je ti kupiš ako ti izdavač prijavi da je prodao tu knjigu nekad malo zaborave jer ako ti ne prijave onda ne moraju platiti tako dakle, da treba se prodati jako, jako puno knjiga i trebaš biti u dobrom odnosu sa izdavačima da budu korektni da bi mogao živjeti od toga i da ja živim od toga i želim živjeti od toga i prije, prije korone sam 30 i tisuća kilometara radio godišnje uh -huh. za promocije po hrvatskoj regiji Sada u ove zadnje dvije godine je to naravno stalo i, i tu i tamo je neka promocija kad su ovi dobri periodi. Sada sam imao u desetom mjesecu zadnju, dakle evo ovo kad sam se penio na Sveto Brdo, uh, tu večer je bila splitska promocija, ja sam taman shvatio da imam dovoljno vremena da se popnem na Sveto Brdo, uživam gore, spustim se i mirno dođem do, do Splita i mislim da je to bila zadnja promocija koju sam imao uh, u desetom mjesecu, krajem desetog mjeseca i to je bilo to. Tako da nema promocije, ali onda sam se sjetio da mogu imati Facebook promocije pa imamo Facebook live ponedjeljkom pa se čitao na taj način. Čitaju se knjige, knjige. interpretiraju i odgovara na pitanja ljudi jer želim biti u kontaktu s ljudima zato što to nije, uh, mislim to nije proizvod, ja, to, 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 to je život kivo. To, to, naš, ja sad ono uh, primaš mailove od ljudi kojima je ta knjiga pomogla da se zbroje nakon što su dobili dijagnozu. Ti meni možeš ne znam koliko tisuća primjeraka knjige koja ne ostavlja takav utjecaj dati, ja ne bi to uzuzao u zamjenu. Ne? Dakle, ja želim da ta knjiga ostavi mm -hmm. e, dojam na ljude. Dakle, želim da jedan dio onog životnog mozaika im pruži, a pogotovo ako imaju zdravstvenu situaciju. E, I utjehu, i snagu, i osnaživanje sebe, i, i zdravu nadu. Ne ovu prvu loptašku, ne ono bit će se u redu i potapšaš po ramenu, nego onak baš precizno potapšaš po srcu da im daš ono što im treba u tom najosjetljivijem trenutku ili da članu obitelji daš razuman savjet. Jer ono što rade često, dakle, ima jedno poglavlje o emocionalnim teroristima. Dakle, to su ljudi koji te sile da se osjećaš onako kako se ti ne možeš osjećati. I ne znam, ti mu dođeš, tebe je strah i ono, ma, nemate čega biti strah, bit će sve dobro. Ne, tada moraš biti, ono, zagrli tu osobu, šuti, slušaj i reci, ajmo zajedno vidjeti kako ti mogu pomoći. Ali ne ono, odmahni rukom i nemate čega biti strah. I imate čega biti strah. Suočavaš se sa ozbiljnom dijagnozom i logično da se pojavi strah. I ako samo odmahneš, strah ćeš pokopati u sebi. Nećeš ga razriješiti, nego ćeš ga pokopati. Tako da, i onda kad ti da, se javi nečiji ne znam, muž ili nečiji brat da je shvatio kako sad može prići svojoj, ne znam, sestri, ženi, prijateljici, kolegici na poslu. A ja primam takve melove svaki dan. I kak' se onda ne truditi? Uh, ti si ono poznatu paradigmu u zdravom tijelu, zdrav duh. A, malo izvrnuo. Iako sviđa mi se kako uh, kako skoro barem u, na početku knjige pogotovo stavljaš ono kao Ali... Jer tebi je bitno tjelesno, ti je, ne je, je. anuliraš uh, i ne negiraš uh, postojanje odnosno bitno, uh, i prehrana, uh, i tjelesna Kretanje. aktivnost, uh, i priroda. Uh, ono što naglašavaš je taj jedan holistički pristup koji ja osobno jako ovaj, volim. Ja ne volim, uh, ne znam, samo sam trkač i ništa drugo. Sad mm -hmm. jako banaliziram, ali Skužim. da bi bio trkač dobro je raditi vježbe snage, radi stabilizacije tijela i tako dalje. Isto tako se to može primijeniti u sve u životu. Ja volim, ja volim, na sebe gledati kao all-roundera. Ne moram biti odlikaš ni u čemu, ali vrlo rado ću biti tri do četiri u mnogo stvari. Jer za obični život, nisi Albert Einstein, vrlo malo je vjerojatno da da ću biti Bruno Šimlaša uspješni spisatelj ali ću raditi sto drugih stvari. S, s tim se ne slažem za uspješni ispisatelj, ali, ali dobro. Ne, ne, uspješan si u, u, u... Ne, ne, ja jesam, ne slažem se s time da ne možeš biti. Aha, a, to, dobro, to, dobro, to... Knjiga, knjiga se radi, ali... Aha, okej. Okay. Dobro. Ja, ja, ja sam definitivno obrnuo tu paradigmu i, i stavio jednu bitno bitno drugačiju. Dakle u zdravom ja, duhu? U zdravom duhu, zdravo tijelo. U zdravo tijelo. A, to, to opet doista ne znači da se treba zanemarivati tijelo i zdrava prehrana i sve to. Ja, ne znam, pijem izvrsku vodu jer je pametnije i solidno se hranim i trudim se da što više namirnica ima dobro podrijetlo i da se ne tovim glupostima, ali ponekad ću popiti gazirano i poješću čokoladu bez grižnje savjesti. Čekaj, pivu popiš? Pivu rijetko. <haz> Ali vino, džin, i okay. razne druge stvari. Dobre, i dalje apsoluto, ne kužimo ovo kak za pivo, ne? Apsolutno, nemam problema s time. <laughs> a, tako da, da, mislim da je bitno ono što nosimo kroz svoj želudac i usta, ali je jako, jako bitno ono što nosimo kroz svoje srce i svoj um. Mm -hmm. Dakle, bitna je ta mentalna prehrana, bitna je i emocijalna prehrana, a imam dojam da se ona zanemaruje. Dakle, da se zdrav život svede na balansiranu prehranu i vježbanje. Ne, zdrav život se svede i na balansiranu prehranju i na vježbanje, različito za različite ljude, ali i na emocionalno vježbanje, ali i na mentalno vježbanje. Dakle, ja mislim da je važnije riješiti se stresa nego riješiti se jednog reda čokolade ekstra za zdravlje. Mislim da je važnije smanjiti ogorčenost, ravnodušnost, samokritičnost nego riješiti se, ne znam, pržene hrane. Ne kažem da je pržena hrana dobra. Ne kažem da je gazirani sok najbolja stvar na svijetu. Nije. Voda je bolja. Ali tu i tamo... Tu i tamo je okej, okay, a ako ga već konzumiraš bez grižnje savjesti. Jer ako ga konzumiraš sa grižnjom savjesti, onda, onda konzumiraš i, I, to, i fizički i, i psihički nešto loše. Ne? Tako da... U zdravom uh, duhu, zdravo tijelo čini mi se mnogo sveobuhvatnije, logičnije i, i, i smislenije, i da, mislim da sam jedno 68 istraživanja naveo, koja ja kratko ih navodim, dakle, ne pričamo o tim istraživanjima mnogo, ali da, jednostavno, naše tijelo profitira i da. Kada ti gledaj, kad ti osjećaš zahvalnost ili kad osjećaš ponos, ili kad osjećaš bliskost s nekim i povezanost s nekim, mm -hmm ti se doista dobro brineš za svoje srce, ali to znači da ti istovremeno tijelo luči i endorfine, pa i oksitocina ako se radi o povezanosti, pa i dopamine i to snažuje tvoj imunitet. I to je dobro. To je dobro za zdravlje. To je dobro za neki well-being, za neki osjećaj sebe, ali je dobro i za zdravlje. Tako da da, u zdravom duhu, zdravo tijelo mi se čini mnogo logičnije i sve A, Jedna interesantna stvar, čitao sam, sad si se baš spomenuo nečega, dopamina, a, doktorica Ana Lamke je uh -huh. sa A, neki manji, neko manje sveučilište u Americi, nebitno. A, navodi, živimo u svijetu u kojem smo zasičeni dopaminom i živimo u kulturi koja nas potiče da tragamo za njim. Uh -huh. Ali konačni krajnji rezultat potrage za dopaminom je osjećati se gore nego kad ste počeli. Dakle, ona tvrdi da, da je tijelo zamišljeno, da še, na, naše tijelo je zamišljeno prilično dobro. A, i, a, gdje god odemo u pozitivno ili u negativno, a, na toj vagi e, dopamina, a nužno je da koliko god odemo ljevo, morat ćemo otići desno da se vratimo na nulu. Pa recimo, ne znam, ako smo pretjerali u alkoholu jedno veće, Uh, vrlo je vjerojatno da ćemo... Ko, sud... nas dvojica? Ne, Vam mislim, to, to je nemoguće jer... <laughs> tu treću pivu ne vjerujem popit, ne stane u mene. Ovaj, uh, pa je jednostavno, ono, sutra, ujutro će doći boljama mamurluk, mm -hmm. sve ono što ide. Tako da taj balans uh, je potreban za sve. Danas smo uh, rasa potrebe za, uh, za ugodom, Zbog čega imamo ogromnu količinu ovisnosti uh, ljudi jer samo nam treba biti ugodno, ljudi neće trčati ili dizati utege ili otići hodati jer razmišljat. to je naporno. Niti razmišljati jer to je naporno. Gledaju televiziju, ja uvijek ja nisam ljubitelj uh, da, gledam televiziju kao svi ljudi, ali vrlo malo, međutim nisam ljubitelj, recimo, gledanja nogometa. Stav ili sličnih stvari. Moj stav je da rađe živim život, svoj život, nego da gledam nečiji tuđi, imaginarni, vrlo često. Da li nogomet ili da li preko društvenih mreža? Jer to je još, danas je to još veći problem. Danas S time je da, to... da danas je, društvene mreže su odličan mediji za, za promociju dobrih stvari koje daleko teže prolaze nego potpuno banalne i nebitne stvari, ono, nevjerojatno, ali da, površni smo. Međutim, i dalje mislim da su odličan alat za Djenja. promociju. Ono što se po meni osobno, a mislim da si se ti toga spomenuo u knjizi, da smo opterećeni tuđim mišljenjem. Koliko lajkova imamo. I ne stignemo živjeti svoj život. Ti prilično se baviš time u knjizi gdje govoriš da pa nije danas treba boliti kiki za jedno što drugi ljudi misle nije baš nebitno A, ali da se moramo odmaknuti od toga jesmo li postali ono robovi toga da pogotovo kad se razboliš ono ma gledaj dakle prvo svima nama je u manjoj ili većoj mjeri stalo do mišljenja drugih ljudi uh -huh. e, dakle što je tvoje mišljenje o tebi manje ne znam čvrsto razvedeno sigurno to će ti biti važnije što će netko misliti o tebi. Uh -huh. Dakle, što ti manje doživljavaš sebe, to će biti važnije što selo govori. Uh -huh. Da li je to virtualno selo ili je to stvarno selo ili je to grad. Neki ljudi me jako doslovno svačuju kada ja spominjem to selo, ali može biti i grad, mislim, metaforičko selo. Dakle, što drugi govore o nama. Dakle, ja, mislim, o meni isto ljudi svašta misle, ne bi čovjek rekao. Od suludih hvalospjeva do nekih suludih negacija. Ali ja jedno i drugo stavljam u isti koš jer i ovi hvalospjevi su pretjerani i bezvezni, i ove negacije su bezvezne. Ja znam što meni moja dijela govore o meni. Najduže sam sa sobom i najviše sam sa sobom. I znam što mi govore ljudi koji mi dobro poznaju. Tako da imam solidan dojam što jesam i mojih prednosti i mojih mana. Uh -huh. I onda mogu lakše odbaciti i neke doista sulude hvalospjeve i neke sulude kritike. Jer znam tko sam. Ne znači da uživam u tome ili pogotovo kad ode u seru vrijeđanja, prijetnje ili tako nečega, da, nije da, mi je to sad ono super. Ali isto tako ne znači da će mi biti strah što će to selo reći o meni i da ću od bezbroj kontroverznih tema reći svoje mišljenje i da mi je integritet jako, jako važan. A to da ćemo mi strepiti što će selo reći o nama, da, s tim da se onda ne treba baviti selom, treba se baviti sobom. Dakle, ta famozna samorefleksija. Mi, mi danas nemamo vremena za samorefleksiju, dakle, jer, ne, jer između notifikacija i 680 obaveza i koje doista treba napraviti i one koje smo si zamislili da trebamo napraviti, koji ima sad vremena za ono tri sata razmišljanja o sebi, ne mislim. A treba ih naći. Jedan od razloga zašto ja volim hodanje. Aha. Zato što je to prirodno življenje. Dakle, ti život se svede na osnove, uh -huh. ti on imaš u ruksaku što imaš, imaš. To je to. I ako nađeš po putu vodu, odlično, mislim, to je, to je jako važno. A, no, ali to je to. To, to, je, to je to, a sve ostalo one misli i emocije se nekako prirodno razvijaju. E, mobitela je što manje, mislim da smo danas toliko konektirani sa svijetom a toliko diskonektirani, da je dobro imati periode bez mobitela, bez stalnog pregledavanja, face, instagrama, TikToka, tko zna čega sve ne, da je dobro da, da, da se tvoja neka misao i osjećaj prirodno razvije, da nam to jako, jako fali. I na kraju krajeva mislim da je ono što je govorila la, la, nešto? Lamke, Lamke? da ta, ta potraga za dopaminom ima veze i sa društvenim mrežama. Jer ti doista kad objaviš nešto i iščekuješ reakciju, ti lučiš dopamin. Jer uzbuđenje ono, mm -hmm, šta, šta će biti, mm -hmm. šta će biti. A, ako, Ali onda slijedi, a, moguće je da slijedi razočaranje. Apsolutno. Ako još ovisiš o tome da ti sad... Dakle, ja sam zadovoljan kad nešto napišem s čim sam ja zadovoljan. A ako to dobije 300 ili 3000 lajkova ili 13000 lajkova, super. Ali ako sam ja zadovoljan sad i dobije 300, ja sam zadovoljan. Mm -hmm. Ako sam nezadovoljan dobije dobije 13000 dobit ću veću satisfakciju iz ovog prvog. Da. I ako ću dobiti manje priznanje, recimo, izvan, ali preživjet ću, brate. Ja sebe solidno lajkam, pa mi ne trebaju tisuće lajkova uh, <laughs> ostalih, ali nemam ništa protiv toga. Dakle, lijepo kad se spoji jedno i drugo. Ono, ima par stvari koje su mi onako... Uh, zapele na početku. Uh, jedno je uh, unutarnja tvornica ljekova. Yes. To mi je onako baš lijepo zapelo za, za ovaj za oko i, i za um. A druga stvar je a, Močvara i planinski potok. Mm -hmm. To su mi u tvoj, nećemo sad spojat knjigu, ne Aha. uzmite ju i čitajte ju, ali, ali možda kao, a, kao, kao onako da, da malo a, trailer u, ubacimo a, taj ti govoriš o toj snazi unutarnjoj, toj stabilnosti, ali opet ne da smo vulkanci. Ma, vulkanci u smislu Star Treka. Da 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 da, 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 da. da nemaš emocija. Ne, ne, ne. Dakle, poanta oko emocija... Da jesmo racionalni, ali da opet... Mi smo i racionalna i emocionalna bića. Svako od nas i nisu svi na isti način. Dakle, neki ljudi su više racionalni, neki ljudi su više emocionalni. Mm -hmm. I to je tako u redu. Uh, dakle neki ljudi prvo na svijet reagiraju kroz emocije a neki prvo kroz raciju uh -huh. dakle nisu svi ljudi isti uh, ali što se tiče svijeta emocija dakle jedno ogromno poglavlje se tiče važnosti izražavanja emocija mislim da sam stotinjak stranica čak pisao o tome jer mislim da su potisnute emocije jedan od načina kako itekako slabljemo svoj imunitet i da cilj je da budemo više ko planinski potok dakle da naš emocionalni život bude ko planinski potok a nekom očvara ustajala dakle da se svaka emocija izrazi uh -huh. i one ugodne i one neugodne Zapravo da sam... biti asertivan oko, oko tih svojih nekih promišljenja. I... Da, dakle, trebaš birati kome, kako i kada izraziti emocije, ali ne i trebali ih izraziti. Treba ih izraziti. Točka. Ali biraš, dakle, ne moraš čak izraziti emociju ni osobi koja ih je potaknula. Ali dakle, da to ako, ako, ne ako šef, stoji u tebe... Ako te šef ljub... razljuti, ne moraš ga gađati knjigom, pogotovo ovom knjigom koja ima pola kile. Nemoj ako ti je posao mio. Ali dođi doma i onda psuj majku i šefu i onda nakon što pisuješ majku onda možeš razmisliti o tome jer si se riješio, riješio riješi, si te ljutnje, ok, ok, zašto me on razljutio? Što mene ljuti u njemu, da li ja imam krivo očekivanje od njega, da li mi je on ulozi autoriteta pa me zapravo zbog nerazrješenih stvari sa ocem neku poziciju autoriteta razljuti? Da li ja tražim previše od njega, da li ja tražim potvrdu njegove, potvrdu svoje vrijednosti od njega, a trebala bi to ili trebao bih to od sebe. Sve je moguće, dakle, ali nakon što izventiliramo te svoje emocije, dakle, mislim da raci onda može proraditi da vidimo zašto su se te emocije uopće javile. Tako da, mislim da je doista 90 stranica, mislim da pišemo o tome i <laughs> ovo je samo ono sažetak sažetaka. To je I, u prvoj polovici knjige. <laughs> to je ono što si pročitao, da. Uh, jer je važno, jako je važno izraziti sve svoje emocije. Nije problem ako ih izraziš za dva sata ili dva dana i čak dva tjedna. Problem je ako 20 godina nisi nešto izrazio. Mm -hmm. Problem je, recimo, muškarcima je problem... Ljudi se rastanu 65 godina, odu u penziju se. Ono, Čekaj, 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 čekaj. 65 godina imate. A vjerojatno zamjeraju nešto 35 godina. Ono, ste če... Gledaj, čak i ako to naprave kak spada sa 65, ok, dakle prvo, ne i sad da sad se svi trebaju razvoditi. Jasno, nikome ništa ne sugeriramo, Ali je razvod legitimna opcija. Ako si pokušao sve da, da ono, fakat uspije odnos s nekima, vidiš da ne ide, da ta osoba bude ono najgore, a ne ono najbolje u tebi, i da ste na različitim stranama po životnim vrijednostima, po prioritetima, razvod je legitimna opcija i to uopće ne treba moralizirati oko toga, nego samo treba gledati što tebi pa i tvojoj okolini donosi veću sreću. Umirati polako u braku u kojem te netko ne cijeni ne donosi ni tebi ni djeci sreću. Dakle, da, treba pokušati sve što možeš, ali onda krenuti dalje. Ako ne možeš spasiti odnos, spasi sebe. Točka. A, ali, Uh, i sa 65 pet je sasvim ok ali da nekada s tih 65 pet imaš ljude koji ono 30 godina nisu imali iskreni razgovor i oni imaju toliko progutanih emocija toliko neizraženih emocija jer misle ako nisu izrazili njemu da ne treba ili ne mogu nikome ma treba dakle ako si dakle mi imamo problema sa tugom muškarci, jer onda nisi pravi muškarac ako si neka tužan. Ne, ti si, ako si nekad tužan, to znači da si čovjek. Čekaj, vidiš si ti ove roze... Vidim da, dobro, još ja imam rozovu ovu, <laughs> ali to je sve za ja nju narokvica. Ja sam jedan... A, tako da da. Vrlo stabilan muškarac. A, vidiš kako smo se dobro <laughs> uskladili. smo se. A, žene imaju problema s izražavanjem ljutnje. Jer nije damski izraziti ljutnju. A ne, dobro, ti ne, ali... Žene, ne, generalno žene. Generalno žene, kao... Ne znam, ne znam s kojim <laughs> Generalno žene. <laughs> Jer gledaj, žene, ka, mi kad smo ljuti, smo dominantni i muškarci. Žene okay. kad su ljute, su histerične babetine koje su izvan kontrole. Da, i... da Čekaj, šovinistički uh, Ne, ne, kutak. tako društvo misli, ne, ne ja, ali da, tako, tako će ih se etekitirat i onda ili će biti nepristojna žene, pogotovo ne današnja djeca, današnja djeca neće imati tih problema, ali moja generacija ja ima, dakle, čez dvije, uh, su odgani da on, žene Mladić. trebaju biti, ona kao, pokorne poslušne ma pokažim srednji prst ali king size. A, jer jer da trebaš biti iskren i autentičan i ako te nešto vuče na ljutnju u redu je izraziti ljutnju ili ako te nešto potakne tugu u redu je ja dolazim iz uh, svijeta u, odnosno deset godina sam proveo u policiji gdje su, gdje su uh, žene pa možda iz početka vjerojatno i bile ono o, malo drugačije gledane, ali kad sam ja počeo raditi krajem 90 o, tu nije bilo razlike. Super. A ne da bože da je veliš da je živčana baba kad izrazi svoje mišljenje, a... Um, ne, ne, gledaj, kad mi nešto e, živčano izrazimo, mi smo samo karakter. a žene sam. su izvan kontrole. Tako ne, da, ista je stvar. Mislim dakle. da, da je danas... Da se danas ovaj, uh, ja sam zaista veliki pobornik jednakosti. Uh, ne vjerujem u feminizam, uh, jer... Sad, da se samo malo obranim. Uh, ja vjerujem u jednakost i uh, naglašavanjem nečeg samo zato da bi se vratio balans obično idemo u, u onu kontrastranu, ali jasno mi je koji su povodi toga. Okay. A, ja zaista u mojem domu nije bilo, odnosno kod moje mame doma, nije bilo muških ženskih poslova. A, samo je dala zadaće. I to se trebalo odraditi. Ono. Nema ni kod mene. Mi da, radimo to ono što ne. nekom ide bolje. Ja, ja, ne čak, ja ne vjerujem čak i, i u ono muški i ženski poslovi. Možda postoji neke predispozicije zbog koji bi uh, jednom ili drugom spolu uh, u, u nekim slučajevima to bilo uh, prirodnije. Sad ne, neću... Ali mislim da svi imamo jednaka prava ovaj, pokušati se ostvariti u, u tome. A... To sada moramo reći zbog naših maja. Da, da ne bi bila frka, ne? Ne, ne, ma gledaj, ja, dakle, mi smo sada evo hodali, ja sam nosio dvadesetak, Maja je nosila 15-16 kila. To je logično, ali ja sam veći. Ona je gledaj, manja, ja, pa ja da, mislim, ona. Ja sam fizički pa veći, i malo sam snažniji, logično ću nositi više kila. Neću 30 jer ću se neću moći hodati. Ne. Onda će ona morati nositi tebe. Ne? Okay, da, ok da ona uzme dio, ali da, ona će više šarafiti po kući, ja ću nekada kuhati, ona kad radi izvan Hrvatske ne zove svakih pet minuta da ono vidi jesmo li obukli dijete, jesam obukao sam djete i otišla je u školu i nahranjeno je i sve to. Možda je ne onako dobro kao što bi to ona napravila, ali ok. Tako da da, ja ne mislim da, da, da su... Uh, Nas niko nije pitao da, da smo obučeni. Da, ono, ne mislim je. da su očevi sekundarni roditelji koji malo čuvaju djete dok mama ne može. Da, ja mislim sam da oboje totalni trebamo Oboje trebamo odgajati, rodi. oboje smo ono, roditelji i mislim opet, Naša generacija to malo mijenja, ali mislim da će ova generacija današnjih cura neće pristati biti dominantni roditelji, jer će htjeti podijeliti poslove u svemu i mislim da će one dominirati. Mislim da, će, da je ovo stoljeće njihovo, tako da mi smo, mi smo svoju dominaciju <laughs> Odradili. Ovo sad dolazi stoljeće žena. Uh, imam, imam jedno ovako. Uh, danas nije jednostavno voljeti sebe. Istovremeno je zajebana ta zona u kojoj želiš ostati ponizan, a ne bahat. Dobra. A opet zadržati jednu zdravu dozu egoizma. Zdravu dozu egoizma jer ona postoji i dobra je. One, ono neke samobitnosti ko što ti odeš na brdo ili ja odem na brdo i ono treba mi to za sebe ne mislim ja sam toma Kezile, nisam samo otac nisam samo partner nisam samo poslovni nego čovjek nego sam i tomas meni da. treba to danas pogotovo kod vjernika, čiji je put zapravo onak eh, trebalo bi biti svojevrstno žrtvovanje koliko je, koliko je to s ovim što ti, uh, neću reći, propovjedaš u knjizi. Nemoj ne, ne, ne. <laughs> ne <laughs> Mislim, uh, možeš reći pa ću to ja ispraviti. Ma ne, ne, ne. Uh, <laughs> neću ponizno to priklatiti. <clears throat> znači, uh, ti držiš do ideje asertivnosti kod izražavanja svojih emocija. Međutim, što je s ljudima kojima je religija dosta bitan uh, okay. uh, uh, faktor u životu gdje je trpljenje, ajmo reći, dio života. E, pa da. Dobro re... Malo ti provociram, ali, ne, ne, ali s dobrom ti, namjerom. Samo Nemoj ti daj. Kao prvo, religija može proizvesti jako, jako puno toga fantastičnog da probudi ono najbolje u nama. Kada se normalizira trpljenje kao ne samo prihvatljiv, nego i poželjan način života, tu mislim da se radi nešto negativno za tu osobu. Mislim da kada si u situacijama gdje trpiš nečija sranja, da se ne treba to doživljavati ka Bog mi je stavio taj teret, nego da se treba tražiti način kako da ta sranja pometeš i odbaciš, uh -huh. a ne kako da ih istrpiš i trpiš sljedećih 15 godina zbog bilo kojeg razloga. A, tako da da, nisam sklon a, trpljenju kao načinu života. A, nisam sklon nisam čak sklon ni poniznosti u nekom duhovnom religijskom smislu. Ja sam sklon ponosu jer ja mislim da ako se mi osjećamo kao duhovna bića koji jesmo povezani s Bogom, a taj Bog je ljubav i On nas prihvaća, da mi ne trebamo biti ponizni da bismo zaslužili blagoslov njegov. Ja mislim da mi njegov ili njezin blagoslov već imamo a, i da trebamo biti ponosni mm -hmm. što imamo tu, tu, tu privilegiju, a ne ponizni. Mm -hmm. Tako da imam dojam da, da, da se u slavlju Božje prisutnosti, a ne u sve priznavanju svog sveprisutnog grijeha koji ima ih bezbroj, a, da, da se nekako da postanemo dostojni, da uniđemo pod krov njegov. Ja mislim da smo mi već u njegovom srcu i krovu. A, a, tako da se ne treba naglašavati naša grešnost, nego naša povezanost sa njima i prihvaćenost od Boga. Mm -hmm. a, njega ili nje, kako god netko doživljava. A, a, ja se često čak odnosim u ženskom brodu, a ne u muškom kada govorim o tome u nekim branim knjigama sam govorio o majci duši kao nekakvoj ono kao božanstvu uh, tako da da trpljenje kao način života nemam dojam da je odraz uh, dobrog odnosa prema sebi uh -huh. uh, ni na koji način uh, i uh, postoji taj jedan zdravi dio sebičnosti ja u nekim svojim knjigama govorim o pozitivnoj sebičnosti uh, dobro je misliti na sebe da i drugima daš najbolje od sebe ne da stalno stavljaš sve druge ispred sebe to je recimo češće problem žena nego muškaraca u našoj kulturi da prvo servisiraš ono djecu muža mamu susjede kuću pa onda malo razmisliš o sebi oni ne čitaju sedam stranica oni pročitaju sedam redaka uh -huh. jer uzmu tu knjigu ruke umorne su brate mili jer su servisirale sve i svakoga osim svojih potreba opet mlađa generacija to mijenja i više ne puši te gluposti hvala bogu da ne pušite gluposti ali generacija naših mama često jest jer su to bile žene koje su u moja radile <laughs> česte su bile to, žene ne. koje su radile ali su onda još doma radile no. drugi neplaćeni i necijenjeni posao tako da a, a, zdravo je brinuti za sebe dakle ja ću otići na planinu a, ja ću, ali znaš zašto sad me evo facebook me podsjeća ja sam prošle godine u ovo vrijeme stalno bio u glini Dakle, uh -huh. ali ja ne bi mogao biti u glini dva mjeseca. Prvo, da ne vladam svojim poslovnim rasporedom i sve to kako vladam. Ali drugo, da nemam emocionalne zalihe. Jer ja uh -huh. se dobro brinem za sebe. I onda zato mogu se dobro brinuti za nekog drugog. Jer imam... Imam viška. Uh -huh. Imam viška i danas sam kao low maintenance. Dakle, danas mi ne treba puno brige za mene, ali da, kad, kad treba otići na Sveto Brdo ili uzeti si solo dan ili otići, ne znam, na Crnopac i imati no, ono, svoj neki trenutak ili bilo gdje, da, otići ću i ću si to, jer tako ne. Bez grižnje je... Jer... bez grižnje savjesti sa apsolutnim zadovoljstvom. Jer često nekada je kad, si, kad si da. ljudi i daju nešto za sebe, ali jesam li to trebala ili trebala. Uh, mogla sam ovo napraviti sa klincima hoće li mi oni zamjerati i onda napraviš nešto dobro za sebe, ali taj unutarnji monolog ti zapravo oduzme taj lijepi endorfin koji si ti zapravo uh -huh. stvorio, Uh, I zapravo ti se stvori kortizol, zapravo ti se stvori hormon stresa, jer nisi zadovoljan se time i stalno se preispituješ. Tako da da, kad se napravi nešto za sebe, a u redu je ponekad sebe staviti na prvo mjesto. Dakle, ne stalno biti na prvom mjestu, to je opet stres, Ali ponekad biti na prvom mjestu, da i drugima daš najbolje od sebe i da, da, da se brineš za svoje snove, svoje strasti, apsolutno je to u redu. Uh, ja kažem i da su danas... Uh... Svi, da, da smo mi svi rođeni kritičari. Jednostavno okay. da ono, rođeni smo s tom fenomenalnom osobinom da o svemu imamo neko mišljenje. To je kao jedan dio tijela. Uh, I uvijek nam je lako s oproštenjem srati po tuđem, ne nudeći nekakvu <laughs> uh, valjanu, racionalnu soluciju koja bi bila okej. Okay. I danas pogotovo do danas, ja mislim da se nikad nismo polarizirali ili barem dugo se nismo polarizirali Gledaj. kao danas, nećemo sad ulaziti u ove trenutne polarizirajuće teme, ali imam osjećaj kao da je bitnije a, kritizirati nego a, naglasiti, naglasiti nešto dobro. Je, je. Je i to. I bitnije je, bitno je što prije zauzeti stranu. Dakle, ljudi su površni smo nego prije. Dakle, napadani smo sa previše informacija, previše notifikacija. E, nemaš vremena za sve i onda je bitno da imao neki osjećaj sigurnosti. zauzeti stranu i udarat po suprotnoj strani. Nije bitno vidjeti da li imaš neku pravi, pravu ni, municiju, da li imaš pravi razlog, da li imaš argumentirani Samo i razlog. Bitan, bitan ono. Uopće, uopće ne Samo dok ti lupaš ti se osjećaš, dakle, tebi to daje je sigurnosti. Nije sad bitno na kojoj si strani. Ali da, previše informacija, previše notifikacija, previše obaveza i onda se žurimo sa donošenjem zaključaka. Ja u hrpi stvari nemam mišljenje. E, treba li privatizirati Hrvatske autoceste? Pojma nemam. Nek' neko pametniji od mene za to područje to odluči. Treba li Vrsaljko biti desni bek Hrvatske? Nemam pojma. Prije tri godine četiri je bio dobar. Da li je danas dobar? Pojma nemam. Ali, brate mili, tri milijuna Hrvata zna zna da je Versaljko bolji od ne znam koga i ok. To ja dok tekma ne završi, a onda se vratimo epidemiolozi. Ma, dnevno poslu epidemiologa. Bilo koja, bilo koja tema, bilo koja struja uh, i ono što se dogodi, dakle, prebrzo donosiš zaključke i onda se uključi selektivna percepcija i primjećuješ samo ono što potvrđuje tvoje zaključke. Dakle, nema samo kritike, a, nego tražiš samo one informacije, a ako te informacije nisu poželjne onda to mediji lažu ili znanstvenik je potkupljen ili šta god već. Dakle, smisliš neki razlog da odbaciš ono što ti se ne sviđa. tako da I to nema veze sa koronom, dakle, to ima veze sa načinom Općenito. funkcioniranja koji će nažalost naživjeti korona krizu. Dakle, ljudi će i dalje biti još površniji, još agresivniji, još militantniji, još manje samokritičniji i još će biti brži na okidaču kad treba a donijeti zaključak i ne biti samokritičan i samo pljuvat po drugoj strani i što jače pljuješ to imaš snažniji osjećaj da si u pravu ti ćeš imati ti imaš psihološki benefit od toga ti se osjećaš na, nadmočno. Nadmočno. ti se osjećaš dobro ti imaš neki osjećaj sigurnosti jer si pljuno po onome koji nije tvoj po drugoj strani po drugom plemenu vrijednosnom ideološkom plemenu i to što se ti dobro osjećaš i tvoj ego konkretno se dobro osjeća, to ne znači da si u pravu i imaš pravo biti tako površan, ali ne znači da si u pravu dok to radiš. Ali uh, da, i to će nažalost nas korona krizu, tako da bojim se da se moramo naviknuti na to. Vratimo se mrvicu na knjigu jer bitna je... Uh, Jeste i su ljudi već počeli spavati sve to je ono... Ne, te, još malo, tek kad... A, je, evo, ok, evo. dobro. Aha, ok, Zezite. dobro. Dobro. Uh, evo i... Ko? Mima! Zdravo! Da li tvoja knjiga, u, uopće, a, jesi li ti u niši toj samopomoći? A, ok. A, danas je to jako popularno, ali ne snalaze se svi jednako u tome i ne pišu svi jednako o tome. Ne znam, recimo, Uh, knjiga Davida Goginsa, ne znam da li si ikad čuo za njega, nije bitno, to je jedan bivši Navy SEAL i uglavnom, ono, glavom kroz zid, ne, mislim, njegov je stav fuck that shit, ne, ono, prestani, ono, stop whining, ono, u se posla. Ideja je... Za neke životne situacije, odlično. Uh, za neke, možda malo više takto bi bilo. <laughs> da. <laughs> Bolje. Mislim, id, ideja je da se pomakneš, ideja je slična, Mm -hmm. ide, ideja ide u istom smjeru, ajmo to reći tako. Možda ide paralelno, ne nužno uh, istim smjerom. Uh, ti ni u jednom trenutku u ovoj knjizi nisi uh, dao do znanja da će bilo što doći preko noći i lagano. Dobre stvari najčešće ne dolaze. To, ni preko to je moj. To kad ni ili, jedno, za 30 godina budeš ovo slušao, jer ti sad to nije interesantno, Bruno Šimleša je potvrdio ono što ti Čača priča. To naši klinci tek imaju problema s time. Dakle, oni su navikli zbog tih pametnih telefona. Ne? Dakle, oni su pametni telefoni na neke nepametne načine djeluju na našu djecu i navikli su da im je sve udaljeno jednim klikom, da se ne moraju truditi. Ako ne uspiju jednu stvar, imaju deset drugih opcija koje će vjerojatno uspjeti i taj grit, borbenost, Aha. želja da, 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 da se trude, to će biti najcjenjeniji resurs u generaciji hmm. naših klinaca kad za deset, petnaest godina dođu na tržište rada, jer oni koji to imaju, će biti apsolutni carevi, jer će to biti u mikro ono, promilima. <laughs> dakle, to će biti toliko rijetko, e, e, i sada je već rijetko za ove kao milenijalce, a, a za djecu, dakle, moje dijete ima sad 12 godina, dakle, kad ona za desetak, 13, ne znam koliko godina počne nešto raditi, to će biti još rijeđe. Dakle, oni koji se stvarno bore oko nečega, dakle, ja sam ono, ja, ja, sam se grčio da napišem svoju prvu knjigu. Ja, ja, mislim, prvo, ja nisam napisao svoju prvu knjigu. Ja sam napisao užasnu predstavu u srednjoj školi, dramu. To je katastrofa bila, to je užas. Onda sam napisao očajne poeziju. To, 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 to je katastrofa od stihova. Onda sam napisao drugu dramu koja je bila malo manje katastrofalna. Onda sam napisao svog Zaratustru. Kad sam pročitao Niča, prvi put sam ja si umislio sa 15 idiotskih godina da ja mogu napisati Zaratustru. Nića, ja si čitao 15... U trećem razredu, da. To mi je... Nisam razumio, ne, ne, nisam razumio hrpu, ali sam bio dovoljno, dovoljno mutav da mislim da to. Ja sam počeo pisati svog Zaratustru, stao na nekih deset stranica užasa, gdje sam nekada i pisao riječi, neke parabole koje ni ja nisam razumio, ali sam htio iskoristiti strane riječi da zvučim pametnije, katastrofa. I onda sam počeo pisati prvu knjigu nakon deset loših pokušaja nečega. Ali su mi trebali tih deset pokušaja uh -huh. da bi došao do, tog, ali bio si do, do, do prve knjige. Ne? Jesam, jer, jer mi je to... Dakle, je li to ki? Je li to ključ? za hrpu stvari. Ne, ne, za hrpu stvari. Za hrpu stvari jer... To je ključ i puno neuspjeha. Apsolutno, ja, ja ne znam. Počeo sam raditi gledaj, ja, ja sam počeo raditi kao TV voditelj, ja nisam vodio, sebe sam jedva znao voditi a kamoli televizijsku emisiju, ne. A, a, ali ono, prvi put si katastrofalan, deseti put si manje katastrofalan, pedeseti put si valjda okej. Okay. Prva radijska emisija koju sam vodio, ajme, mile majko. Dakle, to je bila rapsodija grešketina. I sjećam se baš razgovora <laughs> sa svojim tadašnjim mentorom koji mi je dao posao, jadan pokajao se vrlo brzo, Kruno Belko. Radio sam na Goldu kad je Gold krenuo. I odradio sam ja svoju prvu šihtu i katastrofalna je bila jer ti si tamo i voditelj i DJ i puštaš e, zvukove i muziku i sve to. Ja pustim muziku i pustim vijesti jer stisnem krivi kumb. Ili počnem pričati ali nisam uključio svoj mikrofon pa je samo tišina u eteru. Dakle, nema koju grešku nisam napravio i tri sata odradim šihtu katastrofa. Imao sam dojam da sam utrčio maraton. Ne, dakle, fakat katastrofa. I zovem ja njega pa onda znam da nije bilo dobro ali ima išta što je bilo dobro. Tišina. <laughs> Dakle, jadan, a čovjek je pozitivan, dakle, nije onaj namčar, nego fakat je, vrlo je konstruktivan, on, on baš je dobar. Baš je dobar i sekunde su te trebale poput vječnosti, jer se nije mogo sjetiti jadan, jedne, fakat nije bilo ništa dobro, dakle, katastrofalno. Ali, ako ti je nešto važno, treći put je manje katastrofalno, samo kritičan si pa nešto naučiš, pa je 13. put već ok, pa je 33. put malo dobro, a imam da će klinci današnji da gubit previše e, fokusa i želje i da, da nemaju tog grita u sebi, a ja tako ne bi ništa postigao. Ono, jer prvi put kad je teško, to samo znači da trebaš nastaviti. Ali ne ono u smislu fuck that shit, nego ono, ok, teško je, ali znaš zašto, znaš koja ti motivacija i, i ono, ideš kroz tu težinu. Da li hodaš, da li pišeš, da li imaš blokadu, pa odem, ne znam, na svoju vikendicu, imam jednu vikendicu od 15 kvadrata, nema tekuće vode, usred ničega, 15 kvadrata, nema ni izolacije pa se smrzneš ako je Olimpija, nikakav hladniji, to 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 Ali brrht. si sam sa svojim mislima i ono, odblokira se nešto i ono, nakon pola dana, dan ili ne znam koliko, krene opet teći, ne. Ali da, ne, ne ide sve lagano, ne, svašta ne ide lagano. A, ali, ali za vrijedne stvari se treba potruditi. Bližimo se kraju za one neodlučne. A, Wim Hof, za njega mm -hmm. si možda čuo. Čuo. A, tvrdi da se može utjecati na bolesti u tijelu. Mm -hmm. On je čak kroz izlaganje hladnoći i tako dalje i tako dalje. A... Ajmo reći da spadate u tu nišu mm -hmm. e, takvih tekstopisaca. Zamislimo to tako. A... Autora. A... Naglašavate jedan i drugi da je moguće svojim stavom prema sebi i prema bolesti utjecati na tijek bolesti. Ja ću sad povući paralelu za, prije nego što mi odgovoriš, za, za one koji su nevjerni tome. A, neko bi rekao, sad ću biti možda malo bezobrazan, ali na, nije mi to želja, A, bio si blizak sa Ljiljanom, pa je Ljiljana izgubila tu bitku. Ljiljana po meni nije izgubila bitku, Ljiljana je dobila 21 godinu. Nije. Sretnog života. Ispunjenog života. Mislim, daleko od toga da je nije bilo zajebano, <laughs> mislim, život je zajeban na toliko različitih nivoa, ali vjeruješ, mislim, vjeruješ u to. Koliko, koliko misliš da ljudi zanemaruju to? E, ajde ovako, sad ću se adresirati na nekoliko stvari. E, prvo, da, mislim da je važno kako se odnosimo prema svom tijelu da je disanje može biti važno e, nisam previše proučavao taj dio i generalno sam e, nemam dojam da se iz iscjeliteljske tehnike bilo koje čak i kad jesu vezane iz, na iscjeljenje tijela da trebaju biti mehanički fizičke Dakle, mm -hmm. ja bih spojio mehaničke, fizičke kao što je disanje ili hladnoća ili tako nešto. Ili ih nešto, ne bih možda isključio. Sa psihološke, emocionalne. Da, ne bih bi isključio, da. ali ne mislim da su one alfa i omega. One mm -hmm. mogu biti gama, one mogu biti... Nećemo sad ove slova koja su dobila drugu konotaciju Grčka <laughs> u zadnje dvije godine ali dio priče definitivno, ali ovaj psihološko emocionalni dio je također jako mentalni, također jako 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 važan, tako da ga ne bi nikako isključio i da bitno je što misliš o svojoj bolesti. A s tim da imam u knjizi govorim o jednom, ja sam to nazvao indeks zdravlja gdje sam u brojnik stavio sve što ti na neki način olakšava i poboljšava imunitet, a u nazivnik sve što ga oslabljuje. A, od stila života, dakle od ono ne znam, ogorčenost, ravnodušnost, stres, pretjerana samokritika naravno oslabljuju ili loša prehrana naravno oslabljuju, a zahvalnost, zdrava ljubav prema sebi, vjera u Boga, u smislu svemira, kako god to fraziraš, okay. također može naravno pomagati. I to je toliko kompliciran međutjecaj da ja mislim da je neodgovorno govoriti o kauzalnoj vezi. Dakle, radi samo ovo pa ćeš ozdraviti Jasne. ili ono, diši ili meditiraj pa će... To jako komple, mi smo jako kompleksna bića i da možemo raditi hrpu stvari da se osnažimo i možemo raditi hrpu stvari da si povećamo šanse ali doista se radi o povećanju šansi tako da mislim da treba izabrati najbolju moguću dostupnu medicinsku skrb i onda najbolju moguću dostupnu osobnu skrb za sebe a, a, i to kombinirati da se onda najčešće stvaraju dobri rezultati ali da i dalje će biti situacija da netko napusti ovaj svijet. Hoće. Dakle, garancija nema. Garancija nema, ali dajemo si šanse. Povećavamo si šanse. Dakle, da. naš je cilj povećati šansu tako da se stvaraš one zdrave hormone koje će ti osnaživati tvoj imunitet. Da. Ja se sjećam kad sam prekinuo pušit prije deset godina. To je jedna od najpametnijih stvari koje sam ikad a, napravio. Palo mi je na pamet a, dvije stvari. Jedno je biti primjer svojem djetetu, mm -hmm. što ne znači da on neće pušiti ako sam ja prestao. Ali ako postoji šansa da zbog toga što ja ne pušim, on neće pušiti, mm -hmm. ja ću se riješiti cigareta. Druga stvar je ovo o čemu ti pričaš, je šansa. Ako postoji šansa da si produžim život, kako bih vidio to djete da postane mm -hmm. muškarac i vidim unuke, gledaj, cigarete, bye bye. Ono, Hoćete da te, nik... ja dam svoj motiv. Ajde. Ja nisam htio da mi cigareta govori što ću ja raditi. I htio sam pokazati srednji prst. Jer, jer mi je to, mene to mučilo, meni osjećaj nemoći nad cigaretom. Da, ne. da, ono to... moram ići van pljugu za pauci. I ono, znao sam ono, bilo jedno kad sam imao neku kao upalu pluća i ono svejedno sam, i se Bože, to ono, ne znam, hladno je, je na večer, idem zapaliti prije spavanja. Ne. Ali opet, svako ima različite motive, ako to nekome ili u ovom trenutku nije prioritet, ili nema dovoljno jaki motiv, Čak je bolje ne mučiti se sa prestankom, nego razjasniti koji bi to motiv za tebe mogao biti dovoljno jak. To može biti zdravstveni, to može biti financijski, to može biti ovaj moj psihološki. Jer meni doista, ja nisam htio da mi smo tuljak duhana, naređuje što ću raditi u nekom trenutku, jako je ne znam, hodali smo inka trelom, domaću pikću, a i onda kad si na, ne znam, 3-4 tisuće metara usred neke prekrasne prašume... A pluća je ovak mala? Ne, ne pluća pušača su, by the way, solidna za to jer su navikla na manje kisika. A, dakle, kad okay, si na 3-4 tisuće metara, onda konačno ti to ide u prilog, jer si navikla na manje kisika i onda zapali cigaretu. Argentinske jedne, neću sad reklamirati cigarete, ali, fenomenalne cigarete, dakle, to su moje 20. -te. To je tako dobar osjećaj, to je tako dobro, ali s druge strane, ili kad napišeš nešto, i onda zapališ cigaretu i onda skrolaš pot, i čitaš šta si napisao i onda u tom dimu, se, Isuse moj Bože, dakle to je sjajno. Ali s druge strane, još veću sfaksiju imamo toga što ne moram zapaliti, što mm -hmm. mogu otići do Svetog Brda bez da se umorim. Što, dakle, našao sam si dovoljno dobru zamjenu da i dalje imam jasan motiv zašto i dalje 13-14 godina, ne znam više koliko ne pušim, ali dosta godina. A pušio sam još crni Davidov. Dakle, dim ne one bijele gluposti, one light, nego baš pravu cigaretu. To je, onako, to je baš cigareta. Onako fini dim, rafiniran. Mm. dosta poludit Ne, ne, ne. Meni se i dalje, kad bi ja mogao i dalje jel ti pušiti tri, Ne, ne. Kad bi mogao pušiti jednu ili tri dnevno, ja bi dalje pušio, ali prebrzo te primi pa se dogodi tulum, pa no, no, jednostavno se. ne. Tako da je bolje ići cold turkey i skroz prestat, jer mi je na mom jeziku motiv jasan. Dakle, neko će imati tvoj motiv, neko će imati moj motiv, neko će imati nešto treće. Ali taj motiv treba biti kristalno jasan. Na njegovom jeziku. To čak, čak može biti financijski. Da si izračunao koliko će uštedjeti i za koliko će no, ono godina kupiti auto. Super. Za neko će to biti dovoljno. Bruno, e, zanima me sad, evo, na samom kraju, osim onog posebnog uh, plana, plan, uh, audio knjiga. Ko god je hoće snimiti neka. Da paće, da ću mu prava... Nisi razmišljao... Ma jesam, ali u Hrvatskoj se ne rade od ove literature. Dakle, rade se okay. od kao klasične književnosti, barem ovih par firmi koji su nešto počeli to raditi u zadnjih par godina. Ja slušam audio knjige, obožavam audio knjige i živim na audio knjigama i danas ih više slušam nego čitam. Okay. I to je vani ogromna industrija, ali mi nismo toliko transitno društvo mm -hmm. uh, i nisu u Hrvatskoj toliko zaživjeli, ali da, kad neko, ako neko pokaže interes da pače, neka A snimi. A sam ju ne bi snimio? E, nijem, nemam, nemam dovoljno razgovjetno... E, prvo dobru dikciju. Kao prvo, ko će pročitati 500 stranica? Ja, Čekaj, stari. Ja, ne, ja nemam toliko vremena. Gle, ovak, sad sam ali... čitao Will Smitha, odnosno slušao ga, a, dobra autobiografija. Mogao bi, mogao bi. Mogao bi, ali, ali da. Ali... Je li ima budućnosti? Da smo u Njemačkoj, da smo u u već bi je napravili, jer tamo audio knjige su čak jače. Audio i e-knjige uh -huh. su čak jače od klasičnog printa i moraš to jednostavno imati, ali smo u Hrvatskoj jednostavno postoji mala potražnja. U budućnosti svakako da, nadam se da će stići to brže. Jer doista obožavam slušati knjige i dosta ih, dosta ih slušam. Na podcastu kod Ane Radišić, uh -huh. i to sam slušao, to je bio brzinski, zašamarala te u polčuke. Pol da. da. Ne ovako kod mene. Uh, uh, rekao si da su uh, 40. za knjigu va, tvoje knjige na, na bitnim Yes, na svjetskim s, s, jezicima, da. Stranim jezicima. Da, da, ja... I zaš 20. su bile proboj uopće... U Hrvatskoj, u Hrvatskoj 30. Koj... u Regiji. U Regiji, to si... 40. su za svijet. Okej. Okay. Da. I? Događa se polako. Događa se. Biće. Kao što se ovo dogodilo, tako će se dogoditi ovo. Mm -hmm. Uz... Koju prvu Nešto? knjigu? Ajde, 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 koju prvu knjigu ćemo... S ovom ćemo krenuti. S time ćemo krenuti. Mm. Postati zdrav. Ja sam baš mislio da ćeš nekak ljubavolog, ljub, ljub, ljubavologija. Ljubavologija. Ljubavologija, to ćemo nabaviti. Ne <laughs> okay. uh, prije nego što mi uh, potpiše uh, sa s fenomenalnom posjetom, pa ću ovo prodavat je, za jedan tredstvo godina, <laughs> nekom Amazonu čudesnom, šalim se. <clears throat> ja stvarno jako volim sve knjige koje sam kupio, obožavam i ne bih nikom dao. Uh, osim što ih posuđujem drugima. Uh, osim pentranja uh, ostatkom planinskih lanaca prema krajnjem jugu Hrvatske. Uh -huh. Dio još ideš? Uh, pa da. Ekskluziva? <laughs> je, je. Ovo, ovo ljeto ćemo doista, to što si rekao, još 600 km imamo od Knina do Prevlake i to, to, to trebam dovršiti na ljetu i to ću ići sa Majom. A baš sada gledam tamo negdje u petom mjesecu jedan naš najpoznatiji dugometražni hodač, true hiker kako se to zove, ide takozvanim Continental Divide Trail. To, to je staza koja ide od Meksika do Kanade. Sitnica od par tisuća kilometara. I on ide dakle kroz cijeli New Mexico, Colorado, Wyoming, Idaho e, i, i Montanu na kraju. A ja ću mu se vjerojatno pridružiti tamo Sve negdje... Sve ako nisi Da, ja da nije <laughs> baš... Onak. Ja se... Ima čak i malo i ravnice, a ja ću mu se baš pridružiti na jednom, na vjerojatno najzahtjevnijem dijelu, dakle na dijelu Kolorada. 3-4 tisuće metara nadmorske visine. Vjerojatno će biti još i snijega tamo negdje krajem petog mjeseca. I proći ćemo, ja mislim, 300-400 milja Kolorada i malo Vajominga. Wyoming je lagan. Vajoming <laughs> je lagan. Ali da, ovaj Colorado će biti žestok i svakih 5-6 dana naletiš na grad. Tako da si 5-6 dana u krajnjoj divljini. Čekaj, i, i Maja maj ćeš... Ne, ne, Maja, Maja ne Aha, ide. Rekla je, Maja, je normalna. Je rekla. Maja, Maja se na ovoj Hrvatskoj eh, pridruže koji ima i tu humanitarnu notu. Ovo ima čisto ono... Oh to, to je stvarno ono ogroman izazov i sad sam se malo navukao na to hodanje i prekrasno je biti sam u prirodi i to s nikolom nećemo hodati onak kručicu po zručicu nego možda ono da je tri km ili ja napred pa se čekamo na nekom mjestu, ali da, to je baš ono čista, čista, čista divljina, e, izazovno prekrasno, raznoliko, obzir e, medvjedasto medvjeda e, ali na tom dijelu nema grizlija, što je dobro nego samo ovih običnih medvjeda. tako obi, da običnih malih medvjeda. Trebao bih preživjeti pa ćemo vidjeti. I da, svakih pet dana dođeš nekog gradića od par tisuća o, i tamo se uzmeš ono hranu za sljedećih pet dana i onda ideš opet u divljinu i jako se radujem tome. Par tjedana, tako, kraj petog, početak šestog mjeseca. Sada to baš planiramo. Jako se tome Bruno, imat ćemo nastavak ovog podcasta, kako stvari stoje. Ne očekujem ekskluzivu. Uh, siguran sam da će to izaći na nekoj platformi da ćeš pisati, da ćemo te čitati i pratiti i veselim da, da. se tome. Uh, hvala ti na ovom gostovanju. Hvala ti na ovoj knjizi, ali onako iskreno, hvala ti. Hvala uh, meni osobno puno znači uh, zbog eto nekih tu koji ne prate. Ili slušaš što ja pričam? Ovaj. To, to ne piše u knjizi, tako da ali al dobro. <laughs> Moram poradit, nisam došao do kraja. <laughs> ne, ne, pi, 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 piše, ima jedno poglavlje o humoru, treba se zezati. Treba se i i zajebavati koliko god možeš. E, Zbog ako je to primarni jezik odnosa da pače. Hvala, hvala ti na knjizi. Molim. Hvala ti na gostovanju. Uh, hvala Bonk. Hvala Jelena. Uh, hvala Maja. Sad ćemo je ovo prikinuti. Hvala Ante! Ovo će biti najglasnije. Hvala Zvonko, nadam se da ćeš i ti doći za jedno tri, četiri tjedna. Sretan rođendan Zvonko, pa tako je, sretan rođendan Zvonko. Ljudi moji, hvala na pažnji. Hvala što pratite podcast bez pauze. Osobno preporučujem knjigu, bez obzira čim se bavili u životu. Nije bitno što ćete misliti o knjizi, bitno je da ju pročitate i otvorite svoj um prema nekim drugim stvarima. A, kritika je ok, ali budite otvoreni. Hvala ti, pruno. Hvala, stari. <laughs>